Evo nas, dobra večer svima. Odzvonilo je 19 sati, čujem Anka i zvona, tako da je to. Vrijeme je za satsang. Baš sada gledam, otvaram folder da vidim koji je ovo po redu satsang, iskreno ne znam. Mislim da je 13, 14, 15, nisam nija sigurna, nisam to stigla provjeriti, ali nije ni važno. U ovom obliku se stvarno dugo nismo družili. A, tako se nekako sinkroniciteti odveli. Pa eto, sada smo tu i većina vaših pitanja je bila vezano za Peru. I iskreno rečeno, ja ne znam kako to sve prenijeti. To, to sve što se dogodilo i koje su se promjene u meni dogodile će se prenositi vjerojatno godinama kroz razne ovako govore i kroz razne meditacije, kroz razne procese. No, prije nego krenemo, amo mi samo napraviti 3 duboka udaha i izdaha, da otpustimo impresije dana i da otvorimo oči našeg srca. Kad zatvori svoje oči, samo se udobno smjesti. Kratko ćemo, ne trebaš se ništa posebno namještati. Osjeti cijelog sebe, svu svoju pažnju stavi prema unutra. Samo pogledaj čega se sve to danas tu nakupilo. I odluči napraviti 3 duboka udaha i izdaha gdje ćeš udahnuti mir, jasnoću, fokus, a izdahnu sve impresije današnjeg dana. Sve ono što ne pripada ovdje i sada. Sve možda neke brige i obaveze o budućnosti. Sve samo pusti. Neka se malo mozak i odmore. Samo pusti. Ako ostao bilo koji dio tijela da je napet, stavi pažnju na njega i opusti ga. Znaš da si dijete majke zemlje i oca neba. I njihova ljubav susreće se točno u središtu tvog prsnog koša. I sada svu svoju pažnju dovedi u centar prsnog koša. Izvor ljubavi u tebi. Upravo tu tvoja duša pjeva, pleše, igra se, veseli. Uvijek je radosna i zahvalna, bez obzira na iskustvo fizičkog tijela. Tvoje srce uvijek radosno i zahvalno. I sada energetski otvori oči svog srca. Nasmiješi se svojim srcem. Slušaj svojim srcem, gledaj svojim srcem, govori svojim srcem. Osjećaj svijet oko sebe svojim srcem. Jer kako bi rekao mali princ, samo se srcem dobro vidi. Neka se malo odmori. Mi ćemo otvoriti oči svog srca i nastaviti gledati svojim srcem. Napravi udah, izdah. I samo mekano, kada si spreman, otvori svoje oči. Ok, evo nas. Kako ćemo mi ovo započeti, kako ćemo mi kreirati današnji satsang, to ćemo vidjeti. Prvo ću odmah pitati da li ima neko od ko se želi javiti i da
postavlja pitanja, da pričamo ili želite, ako želite možete napisati u chat. Ja ću vam ovako dati samo ono kratki neki uvod da imate okvir kako je izgledalo to putovanje u Peru, a onda onda se vi nadovežite sa vašim pitanjima. Uvijek je tu neka zajednička sinergija grupe i koliko vi pod navodnakove tražite, toliko ja dajem. I zapravo ne ovisi čak ni o vama, ni o meni, nego ovisi o spiritima koji žele da pričaju kroz mene i kroz vašu znatiželju. Tako da ćemo eto prepustiti se i vidjeti koliko ćemo duboko ući, koliko će se toga iznijeti i što je potrebno da večeras bude rečeno. Ovaj satsang je trebao biti možda prije 10 dana, no međutim tada sam ja bila baš dobro bolesna, a imala sam temperaturu, a zapravo je to sve bio jedan proces integracije Perua, o čemu mogu i malo kasnije. Pa evo za početak, to putovanje u Peru je trajalo 40 dana. I tih 40 dana zapravo su dvije razdvojene cjeline bile. Prvih 21-22 dana je bilo kao službeni dio putovanja, znači u sklopu ajmo reći, agencije i imali smo cijeli plan i program za to putovanje. A onda ostatak je bilo za one koji žele ostati duže, nisu svi ostali duže, i koji žele ostati na Sundance-u. Danza del Sol. Danza del Sol, odnosno Sundance, je jedan festival o kojem bi mogla pričati beskonačno. Dotaknut ćemo se i njega, jer za mene taj prvi dio, tih 21 dan, je bilo, čak ne bi rekla niti priprema za Sundance, koliko podrška za Sundance. Najradije bi možda sad i krenula od kraja pričati kad sam spomenula Sundance, ali evo još malo ukratko o ovom, ajmo reći, formalnom dijelu putovanja. O tom službenom dijelu, taj koji traje 27-22 dana. Prvo i osnovno kako je to sve krenulo i zašto sam ja i pošla u Peru. Dugo vremena, sigurno 2 godine sam ja pisala da svugdje želim putovati, u dnevnih želja, svugdje želiš putovati, naravno, želiš se isprobati. Kako sam ja i pisala svoje želje je tako što bi zamislila sam negdje pošla i onda što tamo sve radim, onda bi, ne znam, ronila, pa bi plivala s dupinima. I tako isto došlo na red i Peru. I ja sam skroz zaboravila za većinu tih putovanja, ja uvijek napišem da ja želim kao ići sa nekim koja nije klasična turistička agencija, nego neko ko je tamo živio i ko će me odvesti na prava mjesta, odnosno ko ćemo odvesti na mjesta svojih prijatelja, znači da ne idemo nekim turističkim rutama, jer ono kad nekako putuješ nekim poznatim turističkim rutama, onda su uvijek svi turisti u sličnim hotelima, ti hoteli se nalaze na istom mjestu, koriste se u dosmislu iste rute za turiste i sve je dosta onako turistički i zapravo ti vrlo često iskrivi sliku toga mjesta gdje se nalaziš, jer ne vidiš pravu sliku te države u kojoj se nalaziš. I uvijek sam dnevnik pisala da bi željela poći na putovanje s nekim ko će mi pokazati tu drugu stranu, ne samo turističku Perua. I prošle godine, možda prije godinu dana, malo manje, dogodi se u dosmislu jedno nevjerojatna stvar da se ja na Facebooku slučajno vidjela događaj da u mjestu blizu mene gdje ja živim ima temazcal. I to je meni bilo, to je nemoguće. Kako je to moguće? Znači, ok, u Hrvatskoj, ali točno u mjestu blizu mene da ima temazcal. Gdje sam se ja prvi put upoznala s temazcalom, odnosno neki zovu Svet Lodge, upoznala sam se u Meksiku. Kad sam bila prije 3-4 godine u Meksiku i to je njihova tradicija, tradicija purifikacije, tradicija čišćenja kroz
kroz vodu, ajmo to tako reći. Znači, neko vam zove u Meksiku, kažu Temazcal, u Sjevernoj Americi Svet Lodge i Nipi, to su razni nazivi. To je kod plemena i u Sjevernoj, i Srednjoj i Južnoj Americi jedan jako poznata ceremonija koja se vrlo, vrlo često radi i radi se recimo i prije neke, ako imate cjelodnevnu neku ceremoniju, napravi se ujutro prilikom izlaska sunca i napravi se navečer prilikom zalaska sunca. Tako isto je bio obilježen Sundance. Na Sundance-u tih 8 dana, ne znam koliko je 8 dana, ujutro smo uvijek imali temaskal i navečer kad zalazi sunce i temaskal. I taj temaskal vam izgleda kao mali iglu koji je napravljen baš po svetoj geometriji i u sredini vam ima prostor gdje se donosu kamenja, vruća kamenja i ljudi sjede u krugu oko tih kamenja. I tu se zatvori cijeli taj prostor i kamenja zajedno s vodom s kojom se blagoslivlja stvaraju paru i dolazi do, u nas bi se to reklo, do saune, odnosno dolazi do stvaranja vlage što potiče purifikaciju. I to je njihov sveti čin, ceremonija gdje puno toga izlazi vanka i to je njima susret sa svojim precima. Zašto sa svojim precima? Upravo zato što za vrijeme ceremonije unose se kamenja koja su vruća, zato što ispred temaskala nalazi vatra, imaš čuvara vatre koji je pripremio već vatru i kamenja da budu baš vruća. I kad se unose ta kamenja, njima to predstavlja pretke, zato što svi mi kad umremo predamo se majci zemlji i zapravo sve generacije predaka se nalaze u kamenjima. I kad oni donesu ta kamenja, oni u doslovnom smislu dovode svoje pretke u taj svoj sveti čin. I unutar temaskala se pjeva, odnosno njihove pjesme su zapravo molitve. I tu jako puno toga izlazi, jako puno se čisti i zato je to i sami proces purifikacije. Na svim razinama, od fizičke do energetske, do emocionalne, svaki temaskal je ceremonija za sebe, borba za sebe sa svojim umom, koliko mogu izdržati, koliko ne mogu, koliko je vruće, koliko nije. Stvarno svaki temaskal je priča za sebe. I dečko Vlaho, koji nas je i vodio na ovo putovanje u Peru, je objavio da u mjestu do mene ima temaskal. I to je mi bilo toliko nevjerojatno, jer da ću ja na svojoj zemlji sa kamenima svoje države, ne samo države, nego mjesta, imati taj proces. Ja sam tu naravno otišla i svaki sljedeći put sam išla jer je jednostavno mene zvalo. Ja sam to morala poći na svaki temaskal i bio je dosta često, možda 2 puta mjesečno. I tu je Vlaho koji to organizira, tu sam se ja s njime upoznala i on je pričao kako je živio i u Sjevernoj i u Srednjoj i Južnoj Americi i baš je živio je, upoznao se sa njihovim Red Road, Camino Rojo ili Crveni put. To su znači, to je Lakota pleme Sjeverne Amerike, ima taj svoj Camino Rojo, Crveni put koji obilježava jako puno toga. Ono što se meni jako tu dopada, što je izuzetno taj put sličan našem putu, u kontekstu na sve se gleda kao spirit. Znači, biljka je spirit, planina je spirit, ocean je spirit, znači sve je živo, spirit, ima svoj neki duh. Isto tako, mi kao ljudi smo spiriti i dio smo prirode, znači nismo mi odvojeni od prirode. I kad tako gledaš stvari, svi smo jedno i sve je jedno. I taj Camino Rojo, Crveni put, je baš taj put ujedinjenja, da smo svi jednako vrijedni, svi dolazimo od istog izvora
i svi se vraćamo istom izvoru. Znači, ne postoji bolje, lošije, ne postoji religija kao oblik sadašnjih religija da imaš ovaj vjeruje u ovog Boga, ovaj vjeruje u ovog. Postoje religije, ali ovo je iznad religije. Svako je od nas jednako vrijedan, svako je od nas spirit, do te mjere da smo mi jednako vrijedni ko majka zemlja. I to je tako predivno, ta spoznaja da je stvarno sve jedno. I Vlaho je koračao tim putem, zapravo upoznavao se sa životima plemena koji žive Camino Rojo i oni imaju naravno i svoje ceremonije, osim temaskala, imaju određene svoje ceremonije koje smo mi zapravo upoznali na Sundanceu. Sundance je jedna od njihovih svetih ceremonija. Zatim Vision Quest je isto još jedna od njihovih svetih ceremonija i sve te ceremonije ti naprave da ti iscijeliš svoje traume u sebi, da pustiš svoj koji kaže ne mogu i da spoznaš svoju istinsku vrijednost, da spoznaš da si ti svjetlo i da si čista ljubav. Meni se tu Vlaho jako dopao jer je skroz rezonirao sa mnom i sa ovim našim učenjima ostala sam oduševljena što napokon ima osoba koja organizira putovanje u Peru na takav način kakav sam ja htjela. Jer njemu je to strast, on je toliko tamo živio i on je osjetio da on treba ljude pozvati tamo. I na jednom od temaskala on to rekao, ja sam odmah znala da ja na to idem. I nastavilo je dalje, prolazilo je vrijeme i on nikako nije ništa objavio, ništa nije govorio i to. I meni je tu negdje pred kraj ljeta došlo mi je u snovima. U snovima sam bila u Peru i primila sam bila su neka 3 šamana i primila sam neki ogromni poklon. Ja tada nisam to mogla vidjeti što je. To je bilo jedna ogromna kao kugla nečega. Ja sam to primila i samo mi je bilo rečeno dobit ćeš kad trebaš što je to. I ja sam to pustila, bilo mi je neobično Vlahu govoriti jer nekako nisam puno nekako dijelila te neke stvari i to je nekako kad izgovoriš malo djeluje ok, čudno, jer nisam uopće imala potrebu izgovoriti. I tako se to stalo je u meni sve, dok u jednom trenutku Vlaho nije rekao kao da nešto mu se sve zakompliciralo, da nije siguran će li si ići u Peru. Meni se u tom trenutku, ja ne znam što reći što su meni upalilo, ali je aktivirao se taj san i ja sam dobila svoju misiju. Mora se ići u Peru. Ja sam točno to osjetila i tu večer sam Vlahu ispričala sve sinkronicitete i taj san i rekla idemo u Peru, ne trebaš to što sve misliš da trebaš, pusti, idemo naći grupu, ide nas ako nas 5, 10, 10, nije važno. I ja sam tu zapravo dobila jednu svoju misiju da malo poguram taj Peru. I tako je to i krenulo. Nevjerojatno su se pojavili ljudi za taj Peru, jer recimo to ljeto, možda mjesec dana prije toga, mi je došla Ruža i Igor, došli su u blizinu mene, pošto smo zajedno se podružiti i oni meni govoru, na što imamo neku ideju, bili ti s nama putovala Peruom. A ja njima govori, ne, ja imam istu ideju. I onda na kraju je ispalo, ok, oni su sami sebe pozvali. Mi smo govorili idemo zajedno u Peru, ja sam im rekla ovo moje, oni su ostali oduševljeni. Njihova ta ideja je bila da sami organiziramo. Na kraju je ovo ispalo definitivno, zapravo Ruža i Igor su ovo su tražili, ali su pokušavali doći do tega pa su uspjeli doći. Isto tako, jako je zanimljivo kako su se i ostali ljudi skupili, jer svaki je dobio neki svoj unutarnji poziv. Svaki je dobio neki sinkronicitet zašto bi trebao ići na to putovanje. Jer nije to putovanje bilo nešto sad javno objavljeno pa da je sve, nego nekako je došlo do ljudi koji su se javili, pojavili i znali su trebaju ići.
I tako smo mi to sve lijepo organizirali, pošli smo na putovanje. Mm, Svake na putovanju ono imaš neku svoju namjeru. Ja sam imala tu namjeru jer sam u snu to nešto dobila i osjetila sam se kao dio te da trebam pogurati taj cijeli proces i pogurala sam i osjetila sam da se tu još treba nešto otpetljati i da će se otpetljati i da je tu neka moja namjera. Nisam imala neku sad onu namjeru, želim to i to. Također dobila sam jedna mi je namjera bila nametnuta, sama o sebe se otvorila, a, koju ću isto pričati. No međutim, što sam ovdje htjela vam, pobjegla mi je nit, nije važno. A, u svemu tome, mm, gledam kako sa ove namjere preći na što. Jer stvarno ima puno toga i teško je uopće koncipirati kako objasniti što se sve izdogađalo. Ok, amo onda ovako. A, kad smo mi došli u Peru, ono odeš na drugi kraj svijeta, malo ti je sve nepoznato, treba ti vremena da se malo stabiliziraš i sve. Znali smo da je to neko avanturističko putovanje, Vlaho nam je to dosta dobro objasnio, ali nikad ne znaš u što ideš. Isto tako objasnio nam je da ćemo živjeti kod njegovih prijatelja, da to negdje jest hotel, negdje nije hotel, idemo u planine gdje nekada ono ne znaš hoće li biti vode ili neće, ali svi smo mi to znali. Znali smo da ovo nije tipično putovanje, mi smo to nazvali ekspedicija, tako je na kraju i bilo. I znali smo da ćemo tu definitivno treba izaći iz zone ugode. Kad smo sletili u Limu, prvo smo išli odmah avionom dalje za Kusko. E sad, što je zanimljivo? Za svih nas trebali smo napraviti neki oblik pripreme jer smo imali i pješačiti, ali smo dosta vremena bili na visokim nadmorskim visinama. I to je iskreno meni isto malo brinulo jer nisam nikad bila na više od ne znam koliko 2.500 metara nadmorske visine, nije uopće bitno. Isto me malo ono kako će to izgledati. No međutim, kad smo mi stigli u Kusko, dogodio se, dočekao nas je kombi i Vlaho je to organizirao da je taj vozač nam donio vrećicu listova koke. I baš se tu sad nadovezuje i prvo pitanje koje je Antonija pitala, pričaj nam o koki. I tu sam se ja ono prvi put što je ovo nisam niti znala i taj naš sveti put je krenuo sa kokom i koka nas je zapravo pratila cijelo putovanje i mislim da je to biljka koju uopće nismo bili svjesni da ćemo toliko s njome biti. Koka je jako zanimljiva biljka. On je znači u planinama imaju je jako puno, jeli? I oni kidaju, ono, listovi su koke, suše je i tako te stave u vrećicu i svak od njih u svojoj nekoj torbici ima koke i oni je stalno, kako bi to rekla, znači uzmu jedan list, malo ga razrežu, izreckaju ga na manje komadiće i gurnu ga u jednu stranu. I ovdje skupljaju tako listove koke i to ovako ti tu bude jedna kuglica koke i ti cijelo vrijeme dok normalno imaš svoju slinu tu koku nekako kao da je izvlačiš iz nje nutrijente. Njima je koka sveta biljka jer upravo zbog svojih nutrijenata kojima oni
njima je to kao, oni kažu za imunitet i za tu pomaže kod smiruje organizam sa svojom vibracijom i pomaže kod tih nadmorskih visina. Kad imaš kad imaš prijeći veliku nadmorsku visinu, jer koka donosi kao taj mir i ono sve je u redu i daje ti sve potrebne nutrijente za tu gustoću zraka. I iskreno, taj moj prvi susret s kokom je onako bilo nekako tu ti je sve, biljka, nema neki poseban okus, kasnije postaneš i žedan, ali eto, ajde, probala sam, idemo, došli smo na visoku nadmorsku visinu, ne znam što te čeka, možete boli glava i sve. I probala sam, nije men se naprvu nikako onako ništa posebno dojmilo, naprotiv, bilo mi je to nekako naporno imati u ustima, ali ok. I onda smo mi lijepo došli na to mjesto gdje smo imali smještaj, to se zove mjesto Maska i ono je u blizinu mjesta Pisak. Pisak je puno poznatiji od Maske i to se nalazi na nekih dobrih 3.500 metara nadmorske visine, što se definitivno osjetilo i pogotovo nakon puta, jet lag i sve, i tu smo imali tako malo odmora. Cijelo naše to putovanje od 21 dan je započelo temaskalom i završilo je temaskalom. Kao što sam rekla, nima tako ceremonije započinju temaskalom, bilo da one traju jedan dan ili traju više dana, nama je ovdje cijelo putovanje započelo temaskalom i završilo je temaskalom. I u tom uvodnom temaskalu zajedno sa ofrendom, znači taj uvodni dio je bio ofrenda kao offering majci zemlji, gdje smo mi imali celu ceremoniju predaje sveg svog obilja majci zemlji. To je njihova posebna jedna ceremonija gdje prave gdje cijelo vrijeme pjevaju i za vrijeme pjesme pravi se taj teško mi je to objasniti, tu stavljaš sve što želiš predati majci zemlji, sve što na čemu si zahvalan, sve čega želiš više u životu, tako da oni tu stavljaju i bombone i hranu, naravno cvijeće, i tu ceremoniju smo stavljali i koku. 3 lista koke. Zašto je zanimljivo to 3 lista koke? Neke plemena, ovisi gdje se nalazite, rade s 4 lista, neki s 3. Ovdje smo mi bili, naše maestro, ajmo ga tako nazvat, bio Fernando, on je vodio tu ceremoniju i temaskala i oferinga, i ta 3 lista koke imam ovdje sa sobom pa mogu i pokazati, što oni predstavljaju, što smo mi s njima trebali raditi. Znači, trebaš uvijek odabrati kao 3 neka najljepša lista i evo mi se jedan raspo. Ja imam ova 3. I onda ih uvijek ovako ih spojiš kao 3. I tu sam prvi put se susrela koliko su njima bitni preci. Mi smo se u toj uvodnoj ceremoniji, a i svaki put, sljedeći put kad uzimaš 3 lista koke i želiš je pokloniti majci zemlji, ti se trebaš predstaviti biljci, reći ja sam ta i ta, dolazim iz toga i tog mjesta, moja mama se zove tako i tako, moj tata se zove tako i tako, moja baka se zove tako i tako, moj djed se zove tako i tako, planina gdje ja živim se zove tako i tako. Znači, mi smo se i planini povezali smo se s biljkom koke tako što smo joj se predstavili, rekli ko smo i onda smo to predali u cijelu tu ofrendu koju smo na kraju, nakon cijelog temaskala, predali u vatru. I to mi je bio super jer onako ja sam jedva čekala vidjeti kako će to goriti. Prvo mi je bilo žao što će goriti jer je to izgledalo predivno. Ali na kraju je Fernando rekao, sad kad ja to stavim u vatru, vi se morate okrenuti, niko to ne može vidjeti. I to mi je tako bilo
ono, Đuro mi je bio, a ja želim vidjeti što se to događa, zašto ne smijem vidjeti. I na kraju to bio jedan sveti čin gdje shvatiš da se ne trebaš ništa pitati, samo napraviš i osjetiš što je potrebno. Ispričat ću još jedan detalj da to ne zaboravim, a to se tada dogodilo. Nakon ceremonije, dok smo predavali Majci Zemlji, ti su uvijek tu i moliš i vatri i svemu. Dobili smo svak tko je želio mapačo, to je njihov znači duhan. I kao zapališ mapaču, pročistiš se i družiš se sa spiritom duhana. Ono što sam tada naučila, što je Fernando i rekao, što do sad nisam znala, a jako je zanimljivo, kako držati duhan, kako držati cigaretu, a, kako ispravno držati cigaretu, glupo reći ispravno. Znači, znate ono da se ne drži ovako jer tako remeti protok energije. Znači, ovo je, zamislite, cigareta i ovo je vrh gdje je vatra. Znači, ne drži se ovako, nego se drži sa tri prsta. Jedan je palac, jedan je kaži prst i sa trećim možete držati. I onda držite, znači, na ovakav način, uzmete udah, mapaču nikad ne uvlačite unutra jer je dosta jak, nego samo se zadržava u ustima. I kada ga pustite ga, kada ga ne uzimate, onda okrenete taj dim prema srcu. I zapravo cigaretu cijelo vrijeme držite okrenutu prema srcu da čisti vaše srce i drži se uvijek u lijevoj ruci. Jer lijeva ruka je poveznica sa srcem i taj ženski dio princip energije. Znači, ovako se cigareta drži. Imate ovo cigaretu se tu uzima i onda kad vam nije u ustima držite ovako okrenutu prema sebi samo u ravnini srca. Da duhan, odnosno mapačo, pročisti vaše srce. I to je jedan detalj, jedan praktični detalj koji sam htjela s vama podijeliti. Isto tako, na Sundanceu sa jednom osobom kojom sam pričala mi je bilo jako zanimljivo kako je on gledao na mapačo, jer meni u jednom trenutku bilo svega previše. Ja sam rekla, evo, imaš li mapačo da zapalimo, da se uzemljim. I on je onako rekao, zašto sad mapačo? Pa zar se trebamo od nečega zaštititi? Ja sam gledam, zašto on misli da se trebamo od nečega zaštititi? Jer oni koriste mapačo kao protekcion, kao zaštita. I bio mi jako zanimljiv tu jer sam imala taj aha moment, jer kad se ja sam davno prije pušila cigare, ono baš cigare, ono kad sam bio student i sve. I jako mi je bilo zanimljivo jer sam tada pušila i točno sam osjetila kako ja to radim zbog pluća da mogu lakše disati. Meni je to nekako davalo slobodu da dišem. A zapravo što sam radila, ja sam se htjela zaštititi. I to je ono što sam radila. Duhan je za zaštitu, protekcion. I tim pušenjem koje sam tada nesvjesno radila, ja se zapravo htjela zaštititi od vanjskog svijeta, od boli, da me neko ne povrijedi. Znači, htjela sam svoje srce zaštititi i to je ono što sam imala aha moment, pa da, većina ljudi vrlo vjerojatno i uzima duhan kao oblik zaštite da ne bude povrijeđen, da ne izađu neke rane vanka, da ne pokaže ranjivost, nije bitno iz kojeg razloga. Ali to nam je oblik kao zaštita od vanjskog svijeta, što naravno ne treba nam zaštita od vanjskog svijeta. To je još jedno veliko učenje Perua gdje zapravo mi smo svi jedno i kad mi zovemo nekoga da nas dođe štititi,
dovoljno je otvoriti srce. Znači, ne trebaš apsolutno nikakvu zaštitu kad ti je srce u potpunosti otvoreno. A kad ti je srce u potpunosti otvoreno, niko te ne može povrijediti. Jer je tebi sve, ne mogu reći sve iscijeljeno, nisu rane sve iscijeljene, nego si svjestan svojih rana. Svjestan si da si dio cjeline i niko te ne može povrijediti. Svjestan si da si ti odgovoran za svoju radost života i niko te ne može povrijediti. I kad ti si u nekoj tami, u nekom strahu i samo još više otvoriš srce, to je najveća zaštita. Znači, to ono, na početku kad kreneš neki rad, više služi umu kao zovemo da se štitimo od nečega. Zapravo se ne trebamo štititi. U nekom trenutku trebaš pusti sve to, jer najveća zaštita je otvoreno srce. Ne postoji veća zaštita od toga. Srce koje zna da je u apsolutnom nenasilju i apsolutno ne može biti ranjivo kao tako. A, ok, do kojeg sad dijela više došla. Am, sad, mogla bi se ovdje dotaknuti jer sam na toj uvodnoj ofrendi prvi put osjetila i u tom cijelom boravku u maski, prvi put sam osjetila jedan detalj i tu moju nametnutu namjeru koja mi je bila, koju nisam znala da ću je ponijeti, a to je jedna moja mala misija, sam ja nazvala, za isceljenje predaka, ne samo mojih predaka, nego predaka Balkana i za a ja sam to nazvala kao donosim svoje pretke tamo, odnosno donosim sovu tamo. Znači, svi znamo orao, kondor i sova. Kod njih oni uvijek govore o ujedinjenju sjevera i juga, znači govore o tom ujedinjenju sve je jedno u kontekstu orla i kondora. Orao im je muški princip energije, kondor im je ženski princip energije, no međutim nemaju ovu treću varijantu sovu koju smo, ja imam osjećaj, mi kao grupa, a ja osobno tamo donijeli i jesmo sigurno donijeli i meni je to već na tom uvodnoj ceremoniji ofrendi bilo jasno da se tu nešto otvara. Zašto? Tamo sam prvi put osjetila ovaj Fernando što nas mi je vodio ceremoniju je nekako htio da mi pričamo na našem jeziku i to je meni bilo skroz neobično jer i u Meksiku i gdje god putuješ, kako su ljudi različitih krajeva svijeta, uvijek se priča na engleskom. I ja sam nesvjesno sebi uvijek mislila da naš jezik nije dovoljno dobar i nije dovoljno rasprostranjen i tako je smo mala i jadna država i ja moram pričati na engleskom da bi se razumjeli, da bi se mogli razumjeti. No, međutim, ovdje je bilo u potpunosti suprotno. Znači, tjerali su nas da govorimo na hrvatskom, Vlaho je onda prevodio na španjolskom, ali taj moment gdje mi u sred Svete doline u planini govorimo na našem jeziku, meni vam je bilo ja sam osjećala kao da naši preci izlaze iz tih planina, iz Svete doline i ono javljaju se i kao da vrijedimo, ono, kao da povezujemo njihove i naše pretke. To je takav meni neki osjećaj bio, teško je to sve riječima objasniti, ali kao da spajamo, kao da našim precima govorimo niste mali, nismo mali, mi vrijedimo, izrazite se, izgovorite što imate izgovoriti i povežite se, tu pripadate, jedno smo i svi su preci jednaki. I u svemu tome se tu otvorio i cijeli jedan proces da smo mi tu 2-3 večeri dok smo bili stalno pjevali. I to smo pjevali naše pjesme. Znači pjevali smo sve pjesme od mantri pa znači sve smo pjevali, to pjevalo se jako puno. No međutim ono što je mene dirnulo je upravo to pjevanje
na našem jeziku na svetom tlu u Peru. Ne moram vam uopće pričat vibracija toga tla. I čim smo mi došli na 3,5 tisuće metara nadmorske visine, kako se onako cijeli se umiriš da bi mogao disati, sve ti nekako ono, prebrzo se umoriš zbog gustoće zraka i onda si moraš se umiriti, imaš tu koku i ono sve je u redu, trebaš usporiti i u tom celom procesu vam se misli smane. Jer jednostavno uđeš u tijelo i na takvim visinama nema puno misli. Odnosno, nema uma koji stalno kovrtlja, jer je to previše trošenje energije. I automatski ti uđeš u srce i automatski se povežeš s prirodom. To je bilo jedno pitanje od Antonije kako sam se nosila s Đurom u planinama. Đuro je tako tih. Ima ga naravno, ali je tako manje misli, sve je to tako nebitno. Dok si ti u Svetoj dolini, ti osjetiš samo vibraciju toga tla, kao da te grli, okupan si tom ljepotom. I u tu ljepotu, dok smo mi pjevali, ja sam osjetila kako se naši preci bude i kako i oni pjevaju i plešu. I u tom temaskalu, znači, ja inače nije da nešto pjevam, niti je to neki moj oblik izražavanja. No međutim u tom temaskalu gdje smo imali tu uvodnu ofrendu, ja sam samo dobila ono poziv kao trebam otpjeva bilo što, samo da je na našem jeziku, jer je to izuzetno bitno da unutar temaskala dovedem naš jezik. I to su trenuci gdje uopće se ti ne pitaš, samo trebaš pjevati. Uopće nema tu nema nekog uma koji govori kako ćeš ti to što. Ne, ja znam da to trebam otpjevati, to je viši cilj, viša misija. I uopće te boli briga kako će to zvučati. Ti si na zadatku i ti si tu u službi predaka. I ja sam to trebala otpjevati. Tada mi je došla pjesma, ja sam mislila nemaš ti puno razmišlja koju ćeš pjesmu, nego to je meni došlo, ima jedna duga cesta. I to je meni bilo tako divno jer je to pjesma mog djetinjstva. Možda je to i prva pjesma koju sam ja čula u crkvi kad djecu uče i sve. I tu se stvarno u tom temaskalu dogodila u tom trenutku energija se rascijepala. Teško objasniti što se dogodilo, koji su se procesi pokrenuli. To je apsolutno teško za objasniti. U tom svetom činu, kad ti kroz srce daješ sebe, svoj govor, svoj jezik, svoje pretke ujedinjuješ sa onom vibracijom tamo. I nakon ceremonije ja više nema pjevanja. To je tada došlo, otvorilo se srce, morao si otpjevati, na zadatku si Bog. Pjevali smo mi i navečer, ali to nije neko, to je zajedničko pjevanje i sve. I kasnije se ispostavilo da sam i u sljedećoj ceremoniji trebala pjevati. Pa je to bilo i u sljedećoj ceremoniji. Nekako je moj poziv bio da moram na te ceremonije donositi naš jezik, odnosno svaki put kad bi ja donijela svoj jezik, bi donijela i svoje pretke i kao da naši preci su prvi put vidjeli svoju vrijednost, odnosno kao da su bili dole zatrpani pa su izašli vanka i oslobodili se. I tu sam ja uvidjela koliko zapravo imam sram, ne samo ja, nego koliko mi na Balkanu imamo sram od svog podrijetla, od tega što smo mali, od tega što smo mali, fizički smo mali i uvijek smo bili, uvijek neko vlado nad nama, taj neku sram, ja sam to nazvala sram od podrijetla, od svojih predaka. A koliko ogromno poštovanje i zahvalnost u Peru svi
imaju prema svojim precima. I to je meni bila takva suprotnost gdje se ja shvatila da se ja sramim svojih predaka, zamjeram im što su mi ostavili milijun rana, zamjeram roditeljima što su ovako radili, što nisu znali bolje i sve, a tamo gledam njih, oni samo slave svoje roditelje, slave svoje pretke, znači nema trunke zamjeranja. I bilo mi jako zanimljivo to promatrati, taj njihov odnos i tu zahvalnost prema precima i koliko važno stavljaju na pretke. Jer njima e, ništa ne postoji bez majke zemlje, ništa ne postoji bez oca neba, ali ništa ne postoji bez predaka, jer da nema predaka ne bi bilo tebe. Isto tako ne bi bilo budućih generacija. Preci su im jednako važni kao i majka zemlja i otac nebo. A, Mirela baš piše da razumije povezano s planinom, da je ona u planini otkrila mir, strahopoštovanje i zahvalnost. Sa malo misli da god sam u planini i u šumi. Da, to se stvarno osjeti, pogotovo ako još imaš napravi neki napor, onda ti u doslovnom smislu se skroz izgasi. Samo ti je fokus da ti to pređeš, taj napor i ono, u nekom si svijetu, nekom si svemiru. Taman ću se sad na ovo nadovezati sa našim putovanjem treći, četiri, peti dan je bitno, smo išli za Machu Picchu i to je bilo jedno super putovanje jer ono toliko ideš, to je čudo svijeta i ideš ga posjetiti. I upravo tamo smo imali, Vlaho je to namjerno napravio, ti možeš poći na Machu Picchu sa autobusom i skrcate tamo, obiđeš Machu Picchu i vratiš se nazad autobusom. Zatim imate ruta jedna da cijelu noć pješačiš i onda sutra dan dođeš. Mi smo išli ovu srednju rutu, tamo je to tako nazvati, gdje smo pješačili možda 2, 3 sata, ali je dosta velik uspon. Uspon je zahtjevan u kontekstu, nije lagana staza da ti hodaš, pa ono možeš lagano, nego je više su veliki skalini su nas kaže, više su veliki koraci, moraš velike korake raditi i to stvarno umori jer je veliki je uspon. I kad smo došli gore, ono si sav uzdihan, znači, si se, Machu Picchu je čak na nižoj nadmorskoj visini od Piska i Maske gdje smo mi bili. Tako da smo opet tu imali tu malu promjenu nadmorske visine, ali recimo što sam ono zamišljala da je Machu Picchu na najvišoj nadmorskoj visini, na kraju nije i Titicaca je na višoj nadmorskoj visini i Cusco je na višoj nadmorskoj visini, ali na tim nadmorskim visinama ljudi sasvim normalno žive. Ja sam mislila da ono u tim nadmorskim visinama se ne može živjeti, ali dapače, sasvim normalno žive. I tu je onaj, kad smo došli na Machu Picchu, mm, stvarno teško je objasniti tu energiju. Ono, sve je bilo živo, sve je bilo apsolutno, te planine su bile stvarne, kretale su se, okolo su planine, sve je tamo bilo živo. Ja ne mogu pisati koliko je tamo raznih lijepih energija, bića, živi, biva. A, Jednostavno ostaneš samo impresioniran. E, da ne uzmemo u tu ruku kad se to radilo, kako se radilo, to tamo reći povijesnu, time bi moj suprug bio impresioniran i on uvijek bude tim konkretnim fizičkim stvarima impresioniran. Ja sam bila impresionirana cijelom tom vibracijom. Jer jednostavno svako stala što je ovo, što se ovo događa, ono, gdje sam ja, ja nisi mogu, ono, cijelo biće ti treba primiti tu vibraciju i to je toliko snažna i velika vibracija da sam ja, ono, znaš da ne možeš sad to propustiti, nego će se to tek integrirati. I
doslovnom smislu gore se sa svim tim bićima koja žive život događa i ti pogledaš u nebo i ne možeš vjerovat što sve vidiš. I tamo sam imala poziv za raditi prakse na hrvatskom, odnosno potrefilo se nas dvije, tri i radili smo neku praksu gdje smo baš namjerno izgovarali na hrvatskom, na našem jeziku, da pustimo naše pretke i da tu se osjećaju kao kod kuće i da se izađu iz toga podzemlja i da se pokažu vanka. Tako da i to je bilo jedan izuzetno energetski snažan moment gdje ti doneseš vibraciju svog jezika na tu vibraciju. I to mi je stvarno bila ono čast i kad osjetiš taj neki poziv iznutra i to napraviš, k- r- to što osjetiš da radiš za neki veći cilj, da ti tu uopće nisi bitan. U istom trenutku znaš da si najbitnija osoba na svijetu, zato što se nalaziš tu i možeš to napraviti, a u istom trenutku znaš da si najnebitnija osoba na svijetu, zato što to što radiš nije uopće za tebe, nego je za veće neke stvari, uopće ti ne upravljaš time. Nisi ti taj koji bira hoćeš li to raditi ili nećeš, već to sve kreacija, univerzum, preci, planine, oni sve to rade. Na Machu Picchu možete ostati koliko god hoćete. Ima spirita da priča s kojima god vas milja volja. Ono, ne možete se nadivi i načuditi toj ljepoti. Tako da, stvarno, od srca, ako ste u prilici, kad preporučam. Mi smo naravno uvijek prilikom ulaska dobiješ vodiča, mislim da se i mora, imaš točno svakih sat vremena, se ti rezerviraš kad ćeš ući i dobiješ svog vodiča. Mi smo na nekoj ovoj drugoj, trećoj točkici rekli vodiču da je nama u redu, da on može poći, da idemo mi meditirati, tako da nismo baš puno slušali povijesno. Na Machu Picchu smo bili, mislim da te ture traju tako po 2 sata. Imaju različite ture pa kako odabereš, ali kako smo mi to rekli vodiču nakon nekog vremena, pola sata, 45 minuta, kad smo mi vidjeli da on priča o povijesti, što nama svima nije nekako to bilo zanimljivo, mi smo onda njemu rekli da ćemo mi ostati i onda je on rekao da ostanemo koliko želimo. No međutim, onda smo dalje mi bili ograničeni jer nas je čekao vlak za dalje i sve. Koliko smo ukupno bili, ne znam, baš tamo možda 3-4 sata, tako okvirno. Nakon Machu Picchua smo se kao vratili u našu tu bazu u Masku jer smo onda imali jedno malo duže putovanje. To putovanje je trajalo 8 dana i trebali smo ponije naći stvari za tih 8 dana. I znali smo da idemo u planinu, jedna nova planina i to je zapravo trebao biti taj naš uspon na 4800 metara nadmorske visine i to je definitivno najveći uspon gdje sam se ja pela i tu je bilo onako, zato sam se malo brinula. Mislim, dobro sam spremi i sve, ali isto malo uvijek imaš strahopoštovanje prema planini. I nakon 4800 metara nadmorske visine, trebali smo se u tih 8 dana vratiti na 0 metara nadmorske visine u prašumu i nakon prašume smo se peli na Titikaku na 3800 metara nadmorske visine. I tih 8 dana smo znali da nas čeka ludilo, što je i bilo. Prvo smo išli u taj Apu Ausangate. Nima oni za planine zovu ih Apu. To je njima planina. Apu Ausangate je njihova sveta planina u jednom mjestu blizu Kuska. Nismo se dugo baš vozili. Mislim, jesmo, ne znam, nije uopće važno. To je u smislu jedno malo mjesto na izuzetno velikoj nadmorskoj visini i život je jako ne mogu reći skroman, nego jednostavan, najbolje rečeno jednostavan. I ima tamo smještaja, a to su svi smještaji kao
bolji su od planinarskih domova, više su hosteli, ajmo to tako reći. Imaš taj vanjski WC, u jednoj sobi je nas bilo koliko, pet, i tu ti je jedan, dva WC-a i ono, to je sve. Nismo imali uopće tuš, ali tu je bila rijeka je tekla, tako da sam se ja okupala u rijeci. I tu je nama trebalo biti 2 noći, i to stvarno nema, ne živi puno ljudi tamo. I jako je lijepo vidjeti jednostavnost života tamo. No međutim, tamo imaju svete vode, odnosno termalne vode, imaju tople vode tamo. I to je super što na tako velikoj visini si mogu poći u bazene koji su bili vreli. I to smo odmah napravili čim smo došli. A odmah do tih bazena ti ono pršti ta njihova rijeka i ono samo iza tog vrelog bazena staneš pod tušom te rijeke. I to je isto bio jedan oblik purifikacije i pripreme za sutra dan kad nam je trebao biti uspon, a ono najljepše od svega, uspon smo radili sa biljkom učiteljicom, sa oni zovu vačuma, a to vam je poznatije kao San Pedro. I tu je s nama na to putovanje išao Fernando, to je isti maestro koji nam je radio uvodnu ceremoniju i temaskal, i divan je, i nadam se da ćemo uspjeti organizirati da dođe u 8. 9. mjesecu u Hrvatsku. Stvarno, toliko sam puno od njega dobila u samom tom bivanju s njime, ja sam jako puno dobila. Na kraju, čim sam njega ugledala, ja sam znala da je to ona energija i sna. Jer sam znala da ja kad dođem u Peru ću ja točno znati ko je to meni bio u snu. I to je bio on. I jako mi je zanimljivo u kojoj poniznosti oni svi žive. U poniznosti, baš zbog toga poštovanja prema prirodi, jer kad ti si u planini, toliko si malen u nekim trenucima kad te priroda opali sa svojim nevremenom, kad shvatiš koliko si malen. I onda se javi to strahopoštovanje, ajmo to tako reći, i ta poniznost prema prirodi, i gdje ti sebe uopće, u nas je često ono, ja sam nešto napravio, ili ja tebi radim tretman. Naglašeno je to nešto ja. Kod Fernanda, a i ostalih s kojima smo se mi upoznali i radili, apsolutno ne postoji ja. To radi ili Sveta Dolina kroz mene, ili radi Vačuma kroz mene, ili radi Majka Aja. Znači, nije to, recimo ja sam Fernandu ispričala za svoj san i rekla mu da je to bio on, i sad sam ja skroz cool i to je sad sačekala da on nešto ono odgovori. A on je samo rekao, ono, kao, ajme, baš lijepo, baš mi je drago, i u kontekstu, očito su se naše vibracije uskladile pa smo se mogli kroz snove čuti. I to je bilo to. Ja sam mislila da će on sam meni reći ono, o kako super, da, da, ja sam ti došao s nove, ja sam te pozvao. Apsolutno nema tu nikakvog ja. To je ono, samo je rekao, aha, očito je ono iz nekog razloga trebalo da se naše vibracije usklade i da mi se čujemo kroz tu vibraciju snova. Ja sam baš to njega pitala da li on nikad radio na snovima i da li svjesno sanja, jer me ono zanimalo, jer on meni govori u snovima i ono, baš sam s njime pričala i kasnije se on meni javio u snovima i sad mi se javlja, ali ništa su on ne javlja. To je sve samo mi se uskladimo kroz snove i komunicira kreacija kroz nas. Nema tu ono, ja sam ti sa u snovima došao i nešto ti rekao, zbog mene si došla u Peru. Ne. I pitala sam ga kako je učio o snovima, i to mi je jako jedan zanimljiv, i to je dosta jednostavno, ono, kako ćeš učiti o snovima, da ga je uhvatilo u jednom trenutku nejaki poriv, da uči o snovima, i to je znači njegov bio poziv. Znači nije on išao učiti zato što je negdje dobio zadatak da uči, nego je baš osjetio, govor iznutra sam osjetio da je došlo red da se pozabavim snovima. I on je samo, on to tako jednostavno predstavlja,
stavio jako puno svog fokusa i svoje pažnje, svog vremena u određenom periodu, nekoliko mjeseci, na snove. I rekao je da je jako, jako puno svaki dan meditirao na temu snova i da je stalno je držao fokus na snovima kroz taj neki određeni period. Znači, baš je intenzivno mislio o snovima, pisao o snovima, jako puno je rekao da je meditirao o snovima i da mu se samo otvorio taj svijet. Eto, to je neki njegov put. On nije imao neke prakse, zadatke i to, nego je on sam osjetio poziv i sam je otkrivao svijet snova. Došlo mi je nešto pa mi je pobjeglo, nema veze. Naš divni Fernando, a, pa pobjegle, nema veze. Baš sam puno naučila o njega u tom kontekstu koliko se treba pomaknuti. Trebamo sebe izmaknuti u kontekstu samo makni sebe, nisi ti. To je napravila u ovom kroz snove, nije važno uopće, ali makni sebe s puta, mi sebi sami zablokiramo put, jer mi stavimo sebe ispred tega puta, samo makni sebe s puta. I najbitnija si osoba na svijetu, u istom trenutku si najnebitnija osoba na svijetu. Makni svoj makni sebe s puta i pusti da se dogodi što se ima dogoditi. Jako mi je zanimljiv i taj dio koliko oni malo mentaliziraju, malo analiziraju, jer sve to, recimo o snovima, ja sam sve to htjela s njime ispričati, izanalizirati sve, a oni ne prepričavaju takve stvari. To je, rekla bi Sanja Ines, to je magija i o tome se ne priča. To su svete stvari, o tome se ne priča i ti svojim nekim analizom, meni je htio stvoriti neku formu, zašto se nešto to dogodilo. Je htio staviti u neku kalup, neko iskustvo, a oni to ne rade. I to mi je bilo, ja sam mislila, ja malo mentaliziram, ja malo analiziram, ali kad sam vidjela koliko se oni time ne zamaraju, neke stvari što je meni budilo ono znati želju, pa ja želim znati kako ti na to gledaš, ali to je bila čisto moja znati želja da moj Đuro bude zadovoljan u kontekstu dobro sam to napravila, a na kraju je ispalo da apsolutno nije važno. Tako oni to nekako, i nema te znati želje, nema tog, dogodilo se što se trebalo dogoditi, to je iskustvo koje se ne može prepričati, ako ga kreneš prepričavati, samo ćeš ga umanjiti tu vrijednost. I nastavim s time živjeti, a meni još i dalje bocka u umu, a šta je to bilo, kako to bilo, kako će moj to objasniti, kako ću ja vidjeti jasnoću tamo, kako ću nešto dobiti od tega, samo sve pusti. Pusti, nek to živi kroz tebe, ne trebaš znati kad će ti doći, kroz koje načine ćeš to iskanalizirati, samo pusti, ne trebaš znati što se dogodilo. I tu je ta jednostavnost života, koliko je u planinama puno manje tih misli i potrebe za tom analizom. To je ono što sam htjela reći malo prije. S Fernandom je bilo super i u planinama, čim smo došli u Masku i pogotovo sa Machu Picchu, znači od meni su rastvorio svijet snova. Dogodila se tako tanka granica između sna i jave, da je onaj 3D svijet koji sam živjela je bio jako, jako suptilan. I snovi su mi bili predobri. Bili su toliko intenzivni da sam ja živjela i kroz snove i kroz 3D. U toj mjeri da sam htjela Fernandu nešto reći, ali ja to nisam znala kako bi mu prepričala. Htjela sam podijeliti s njime neki svoj strah i to sve, ali ja to nisam znala kako bi mu ja to prepričala. I ja sam rekla, ma ja ću to njemu kroz snove i postavila namjeru. I ja sam u snove samo pokazala, vidiš, mene je ovega strah. A to je bio bunt tega svega što sam htjela reći, a ja to nisam znala izgovoriti. I meni se tu razriješilo. On je rekao, dobro, i samo je nešto donio svoju vibraciju i tega meni više straha nije bilo. Isto tako sa Apau Sangate sam jako puno pričala. To su tako zanimljivi spiriti
ljudi koji žele s tobom komunicirati, žele ti pomoć, žele ti usmjeriti, samo im se trebaš prepustiti. I uglavnom, to jutro smo mi krenuli, a, i naravno što se dogodi dok smo bili u termalnim vodama, nestalo je struje. Znači, negdje si u planini na 4.500 metara nadmorske visine, nemaš struje, i niko se oko toga ne zamara. A meni je ono bilo, prvo nemaš ni signala baš, pa moraš negdje lovi signal i sve, a meni je bilo kako ću se javiti doma, kad će doći struja. Znači, ono, toliko toga mi se, nema struje, kako nema struje, pa sad je mrak, kako ćemo ići spavati. Znači, toliko se moj Đuro bio poludio u tom kontekstu, hoće li se ko doma zabrinuti, je li nam se nešto dogodilo i takve stvari. A tamo je to tako normalno bilo da nema struje i niti ko zna kad će doći, niti hoće li doći, jedemo u mraku, to je tako predivno bilo. I koliko ti ljudi uživaju u pripremi hrane, koliko je sve sveti čin, koliko je ta hrana ukusna, upravo zbog te jednostavnosti. Nema, kad smo došli u prašumu, to je bilo obilje svega i onda krene, ovo je dobro, ovo je loše, a amo imaš što imaš. I ti si tako zahvalan i sve je tako preukusno. Upravo ne zato što nemaš izbora, nego je stvarno sve to proizašlo iz te vibracije i oni su pripremali na toj vibraciji i stvarno je ukusno. A pogotovo kad se vratiš s planine, sa pješačenja, kad te dočeka topla juha, to je nešto nevjerojatno. I mi smo taj sutra dan krenuli u naše putovanje, planinarenje prema Apu Ausangate. To je ogromna planina koja je bila pod snijegom, naravno. Nama se potrefilo jako lijepo vrijeme, sunčano i dosta toplo. Ne znam koliko stupnjeva, vjerojatno neđe 10. I u tom periodu, u tom području ima 7 laguna, znači postoje kao mala jezerca. Nismo obišli svih 7, to je puno duža ruta, mi smo išli na 2, 3 mjesta. I to vam je kao, posjetilo me na dosta mojih planinarenja gdje ti penješ se, osjetiš jako da ti je jako fizički zahtjevno. Ja nisam mogla imati fokus nego samo na disanju, jer kako se penješ sve više i više, sve ti je teže disat, puno brže se uspušeš i meni je bio samo fokus na dahu i to je to što mene drži kad sam u nekim takvim situacijama na planini, samo fokus na dah, nemoj gubi energiju na priču, na dodatne neke aktivnosti, fokus na dah, imaš fokus gdje trebaš ići i slijediš to dok ne dođeš do svoga cilja. I u svemu tome, kako se penješ sve više i više, sve ti je manje i manje misli, sve ti postaje tanja granica između sna i jave, sve oko tebe je nekako živo, ta rijeka koja teče, koja je bučna, ona priča s tobom. Stvarno je sve živo. I u tom putu predivno mi je bilo vidjeti, znači opet vodio nas je Fernando, i dosta puta je proletio kondor iznad nas i ostale ptice, ali to poštovanje koje imaju prema kondoru, znači on je vidio kondora, stao je, skinuo je šešir, pozdravio ga je, stavio je šešir tu i još gledao je njegov let kako odlazi. Znači njima je to tako sveti čin kad prođe kondor, isto tako pozdravi svaku drugu pticu, ali nama ono, kako nema kod nas kondor, onda je nama bilo super vidjeti. Ali to poštovanje prema tom spiritu, mene je ono, wow, nisam mogla vjerovati koliko je njima to sveta životinja. I što se tiče našeg vrha planine i našeg druženja sa Abuelom Vačumitom, tu je
to je San Pedro, tako ćete ga poznati je po imenu San Pedro, jer Vačuma ga zovu u Južnoj Americi. To vam je jedan kaktus koji je predivan. Ima ovako jedan bijeli cvijet koji u jednom danu izađe. I taj kaktus znači nije psihodelik kao ayahuasca, već u sebi ima meskalin. I on ne radi da ti se iskrivi stvarnost kao psihodelici, već samo da vidim, aha, on ne radi da ti se iskrivi realnost, već ti, kako bi ja to najbolje rekla, ajmo reći, još malo više utiša i ti još malo više tvoja realnost postane suptilnija. Znači, nema da ti se skroz promijeni da realnost, da kreneš vidjeti neke fraktale ili nešto, već postaneš jako, jako, jako suptilan i sve osjetiš puno više. Vačumito je, oni ga zovu abuelo, kao djed. No, međutim, nekome se on zna pojaviti u obliku ženske energije. Meni se pojavio u obliku muške energije i meni se pojavio u obliku muške energije i sad koliko pričati o Vačumiti, odnosno koji su moji bili tamo darovi. To uvijek bude najveći. Ok. Sam Pedro očito ne želi da govorim o njemu, jer od njega sam primila ogromne darove koje sada apsolutno se ne mogu mi doći, jednostavno mi ne mogu izaći. Znate, ono, kad vam uopće nije tu, a ono primio si obilje. Mogu pogledati ovdje moje bilješke, pa procijeniti. Kod ovo što sam sad naletla, ovo što sam rekla kroz snove, da sam jako puno pričala sa Apu Ausangate, to sa tom planinom njihovom svetom, tu sam prvi put osjetila instant manifestaciju. Jer Apu mi je rekao za vrijeme cijelog ovog putovanja, pitaj i dobit ćeš. I to je tako bilo. To su kad mi živimo to između sna i jave, kad smo malo manje u umu, kad smo više u srcu, u doslovnom smislu sve što pitaš dobiješ. I tu je Apu mene baš učio pitaj i dobit ćeš. Ja sam, ne znam, takva je bila neka glupost. Ajme, ja bi sad mango. I ovako sam se okrenula i tu je bio mango. I to je bilo nevjerojatno. Sve što sam pitala sam dobila. Znači, pitala sam da nešto kroz snove radim, to sam dobila. I tu sam baš vidjela kako zapravo mi kreiramo. Mi stvarno tako kreiramo da što poželimo to možemo odmah dobiti. No međutim, ako smo previše u 3D-u, ako smo previše u umu, ako nismo u srcu, mi sami sebi usporimo tu manifestaciju. Mi sami sebi ograničimo tu manifestaciju ili je zablokiramo. Opet ono, mi sebi stanemo na put. Znači, mi sami sa svojim umom i sa svojim nevjerovanjem u tu manifestaciju, sami sebi zablokiramo tu manifestaciju. Ali tamo se točno vidjelo koliko su naše misli zapravo izuzetno važne. Sve što sam promislila bi se ostvarilo. I koliko sve počinje i od misli, koliko su naše misli važne, jer ako ti imaš loše misli, stalno to ostvaruje se loše. Ako ti imaš pozitivne misli, samo će se događati sve te neke pozitivne stvari. Nevjerojatno zanemarujemo važnost naših misli i koliko je bitno imati pročišćene misli, koliko je bitno raditi higijenu misli. Da ćemo još jednu priliku ovemu
ne pejote, nego sam Pedro, da vidimo da li se želi izraziti ili ne želi. Iz tog razloga jer ovdje imam neke natuknice koje sam zapisala. Na kraju, to je to. Sam Pedro želi ostati, kroz neki drugi oblik će se izrasti, nema veze. Kad smo se vratili s planina, mm, imali smo naravno ceremoniju vatre i to je bio prelijep dio jer u jednom dijelu gledaš planinu koja je bijela, amo nam je bio, ja mislim, mlad ili puni mjesec, zvijezde i vatra. I naravno tu smo opet pjevali na našem jeziku i to nas je baš Fernando i poticao. Pjevali smo i njihove pjesme, ali i na našem jeziku i to smo opet se tu nekako ono baš balkanski podružili i doveli i na to mjesto, na to sveto mjesto donijeli naše pretke. I naravno nije nam još došla struja, to je svima tamo bilo normalno, meni je Đuro ludio, ali nema veze. Na kraju se ispostavilo da je, ja mislim, sutra dan došla struja i naravno to je bilo da ono, doma sam se ono kao javila, nije bilo struje, a onda sam vidjela poruke da mi niko ništa nije ni pitao za mene, tako da je to bilo ono kako se čuo svaki dan sa svojima, onda im nije bilo ok, jedan dan se nije javila i to je to. Ono, samo im je bilo, zaboravili su i oni, tako da, a ja sam imala cijelu dramu, ono, hoće li se prepasti ovo, ono, na kraju su i oni sve to, nije, apsolutno nikakve tu drame nije bilo. E sad, nakon toga naše je krenulo putovanje prema Puerto Maldonadu i znači sa 4.800 metara nadmorske visine spuštali smo se dobrih, to je putovanje trebalo ispast, ja mislim, 6-7 sati. Išli smo u prašumu, no međutim to je putovanje ispalo 13 sati i to vam je ljepota Perua, ljepota bezvremenosti njihove, vrijeme, prostor, to je sve onako upitno, no međutim i njihove ceste nisu baš nešto, tako da se tu dogodio neki, ja ne znam, nešto kamion, uglavnom kamion je zablokirao put i nije se moglo prolaziti i tu smo onako i pao je mrak, mm, onako cijela je neka čudna atmosfera bila, jer ljudi su neki išli pješke, ja sam vam tu se tako opustila i meni se opet probudio vačuma i gledala sam u onaj mjesec koji je bio puni. Ja sam opet proživljavala ceremoniju i meni je tu bilo lijepo. Ok, za negdje si pao je mrak, u sred si šume, onako misliš o, znam da dođe jaguar. Ali na kraju ništa od toga. Bilo je tu jedno lijepi događaj. Bio je slučajno u koloni kamion sa voćem. I onda smo i kupili voća i jeli smo i naravno pjevali smo i sve. Nego opet isto ima tu i doze nekog, pao je mrak, pa opet ne želiš se isticati da si tu kao stranac, jer to područje sljedeće koje je išlo je bilo poznato je po pljačkama i svemu. Onda je i tu bilo malo tako onako, ajmo reći, izazovno, ali mi smo to nekako glatko prošli kroz to. I tu smo stvarno 13 sati u tom kombiju, baš smo se dobro izmorili, da bi na kraju došli i ujutro se probudili, došli smo u sred noći, u 3 u noći, nemam pojma, i ujutro se probudiš u sred si prašume. U kontekstu ispred tebe ovako ogromna neka rijeka i buka grada, zato što bili smo u tom gradu. Totalno suprotnost. Znači, ti si vidio kako gore u planini je srce bilo tako opušteno, tako sigurno, tako puno povjerenja, povezano sa kreacijom, sa svime o spiritima. A čim smo došli u grad, čim je krenula buka grada, točno si mogu osjetiti kako se srce zatvara, kako je previše svega, ovaj trubi, ono, voze svakako, oni
tuk-tukovi, motori, ti si točno vidio u koliko distrakcija ja ovo ne mogu sve probaviti. Moje srce se osjeća nesigurno, onda se kreće zatvarati. U dosmislu ideš ga zaštititi da se ne bi što dogodilo. I u svemu tome kako ti kreneš štititi srce, samo ti se krene tvoja energija ići gore i kreneš ima puno misli. I to je taj efekt grada i jako je bilo lijepo osjetiti, naglo osjetiti tu promjenu. Jer nikad nisam imala tako baš, nikad nisam mogla vidjeti naglo tu promjenu od nemanja misli, potpuno povjerenja u život do straha u milijun distrakcija. I koliko je tu svega, koliko si u planini bio ono skroman, sva je hrana bila ukusna, a ti dole u prašumi imaš obilje svega i kreneš birat. I kad ti kreneš birat, ništa nije dovoljno dobro. Nešto je uvijek bolje. Čim smo došli u prašumu, kako postao glasan, krenulo je ono uspoređivanje, postoji bolje i lošije voće, nebitno. Ja bi ovo, ne bi ovo. Krenula je dualnost. U tom, čim smo ušli u čim si ušao u, ajmo reći, obilje, fizičko obilje grada, nebitno, koliko je krenula dualnost, nešto je dobro, nešto je loše, a koliko smo se mi zatvorili. I onda nam dole, kako imaš izbora, onda ti nešto ne odgovara. Ono, to je tako bilo smiješno. Tu smo imali, tu smo stvarno se onako nauživali u tom izboru sve te hrane. Da oprostite, nakon tako planina i svega gdje je sve to jako ono, lijepo je, sve ukusno je, preukusno je, napravljeno s ljubavlju, došao si u mjesto gdje ti ideš u restoran i jedeš. I taj efekt razlike energetske kad te neko priprema u restoranu i kad te neko priprema baš ono mamita kad ti pravi u toj kući za svoju obitelj pa pripremi za tebe, ogromna razlika. I iskreno, meni vam je tu bilo ono, nestao mi je taj moj mir i nekako sam se jedva čekala vratiti u planinu. Što sam znala da vrlo brzo slijedi jer smo tu ostali možda 2 noći, ne znam, ni ja sama. Išli smo malo turu, vozili se i po toj rijeci, išli smo u šetnju kroz prašumu i to je ono donijelo mir, to me je vratilo u centar, ali opet puno je tu bilo ono buke, distrakcija i svega. I onda smo nakon toga išli za Titikaku i ja sam nekako radovala Titikake. Mislila sam da tamo, isto kako je na visokoj nadmorskoj visini, da neće biti ono puno, da će biti slično kao u Apa u Sangate, par kućica, a na kraju tamo ispali ogromni gradovi. Ono, ljudi tamo, Huljaka je grad, drugi je Puna i mi smo išli u taj Puna grad i za Titicaku, to je znači jezero koje se nalazi na najvišoj nadmorskoj visini na cijelom svijetu. Nalazi se na nešto 3.800 tisuća metara nadmorske visine. A, to je mjesto koje me je najviše iznenadilo naspram očekivanja. Za Machu Picchu sam imala neka očekivanja koja su ispalo je bolje od očekivanog, ali za Titicaku nisam imala uopće velika neka očekivanja, ali energetski me je najviše iznenadilo. Ja sam imala potrebu dok smo mi plovili Titikakom, imala potrebu cijelo vrijeme raditi prakse. I radila sam. Bila sam na vrhu broda i apsolutno tih, ne znam koliko smo sat vremena se vozili, možda malo duže, konstantno sam radila prakse jer smo tu jednu večer išli spavati na otok Amanti. On se nalazi na Titikaki.
i taj moment apsolutno drugačije vegetacije. Kad smo došli na taj otok, imala sam osjećaj da smo došli u Dalmaciju na neki naš otok. Znači, biljke su iste kao kod nas. Žali su, ono, kako se odjednom u Sre ovdje nalaze žali. Znači, kako su oni radili te vrtove svoje. Znači, kao da si došao na neki otok u Dalmaciju. I tu smo išli na taj otok Amanti koji ima svoja dva svetišta, nije to veliki otok. Jedno je Pača mama, drugo je Pača tata i oni tu naravno žive u suživotu i poniznosti prema i pača mami i pača tati i prema zemlji jer ovise o zemlji i sve i imaju jednom godišnje ceremoniju i u isto vrijeme i na pača mami i na pača tati i ovisi koja ceremonija prije završi, odnosno ona kod koje duže traje, prema tome se oni ravnaju hoće li im to biti plodna godina ili im neće biti plodna godina. Tako da ne znam, ove godine, ne znam, pod naznakom je pobjedili su ovi, duže je trajala ova na pača mami i onda je to, su oni znali da će ova godina biti plodna. Tu smo imali jako zanimljive ljude koji tamo žive, kojima je jako bilo neobično što mi ne jedemo meso. I općenito je to u Peru, Vlaho se stvarno nima namučiš se ljudima reći da ne jedemo meso, jer onda ti, tako je meni bilo u Meksiku, onda te pita jel može piletina, onda shvatiš ne piletina, i to je meso. Tako da je njima je jako neobično da neko ne jede meso u kontekstu pa što ćete jesti i onda rečeš ono što imate, rižu, povrće, juhu, ono, to je za nas super i priprema oni sve to, ali su tako nesigurni to iznijeti, ili stvarno samo ovo želite jesti, a to je tako ukusno, mi toliko uživamo u toj hrani, i toliko smo zahvalni koliko neko može tako ukusno imati, a oni cijeli ono jadni mi, ono, nismo ništa konkretno pojeli. A, i ti čovjek koji tamo živi, kod koji smo mi bili i smješteni, nas je vodio i na Paču mamu i na Paču tatu, u ta dva hrama i napravili smo određene tamo ceremonije i sve, ali jako zanimljivo koliko je on sa takvom ljepotom priču o njihovim pričama, o njihovim, a nisu to mitovi, ali njihove svete priče o sirenama i o patuljcima s toga otoka, ali tu nema nikakvog, to je tako, znači nije to da on nešto tu se posmjehuje kao ne postoje sirene. Znači poznato je u Titikaki postoje sirene, ti spiriti sirena. Tako da je bilo jako zanimljivo i slušati tu priču kako se pojavila neka sirena i što se sve dogodilo i priču o patuljcima kako se ne smiješ izgubi jer patuljak traži lijepe žene, pa to je bilo pre dobro. Opet te odvelo u jedan, ajmo reći, nestvarni svijet, više nisi opet znao je li sanjaš ili je ono san ili java, koliko oni normalno pričaju o tome. Tu je isto jako lijepo bilo što smo se naravno na povratku, to smo opet tu malo planinarili, na povratku smo pošli u taj centar i taj mali trgić, bio je jedan kafić i tu smo mi sjeli da napravimo podjelu iskustva. I ono najljepši dio, imali su ceremonijalni kakao. I onda su nam pripremili, ono, možeš ti bira ali želiš kakao ceremonijalni s mlijekom ili bez, a onda su nam pripremili ceremonijalni kakao. Čuli su, vidjeli su da mi dijelimo nekako intimno svoje stvari, ono, podjela iskustva, baš osjetiš da je ono tišina, jedna osoba priča, koliko je taj čovjek koji tamo to priprema, osjetio je da mi govorimo neke, imamo svoju neku ceremoniju pa je smanjio glazbu. To je tako predivno bilo koliko čovjek osjeti i prirodu i drugog čovjeka, prilagođava se, usklađuje se, ono, sve je tako savršeno, sve diše kao jedno. I naravno ja sam se sutradan morala okupati u Titikaki. To je meni bilo, da se to nije bilo, ja bi to nekako izvela. Mislim, bilo je hladno, ali to meni ništa nije značilo.
to je taj trenutak bio kao da sam ušla u svetu vodu, takav je to meni osjećaj bio. I na povratku opet, ja sam stalno imala potrebu raditi prakse i radila sam cijelo vrijeme povratka, ono, samo, doslovno nisam se htjela odmaknuti od Titikake, a došao je trenutak da odemo. Ok, sad već pomalo se bližimo tom službenom završetku, jer smo se onda vratili u Masku, napravili smo taj jedan krug i vratili smo se u taj naš, gdje je bila naša uvodna ceremonija. I tu nam je već bio pred kraj putovanja, tu smo se vjerojatno noć jednu odmorili i sve to. I imali smo za kraj ceremoniju opet sa Fernandom, gdje smo imali ceremoniju sa majkom Majom i onda smo imali došli su nam ovi dva dečka koja su iz plemena Huni Queen. Oni su iz Amazone. Oni su nam došli pa su nam oni predstavili svoju tradiciju i naravno tu smo imali završni temaskal. E sad, koliko govoriti o ceremoniji Majkaje, nekako smo ušli u cijeli ovaj priču službe, ovako nekako prepričavanja. Sad ćemo vidjeti koliko je otvoreno polje za to. Ono što sam htjela podijeliti s vama je koliko sve ta plemena, svima njima je osnovna, mi smo imali priliku i na Sundanceu upoznati jako puno različitih plemena i to je na jednom mjestu upoznat sa svih krajeva Amerike, različita plemena je iznimna čast. I ono što je zajedničko svim tim plemenima, njihova osnovna medicina je glazba. Svi oni imaju neke svoje instrumente po kojima su poznati. Ne znam, u planinama su više frulice, u prašumi je gitara, znači svi imaju neku svoj instrument koji je njihov značajan, znači glazba i ples. I to su im najveće medicine. Oni se toliko rade u životu, toliko su zahvalni u životu. I ta glazba i ples, to im je najveća, ajmo reći, medicina života. A uz to svaki od plemena imaju neku svoju dodatnu medicinu poput biljaka. Tako da recimo ovi iz Amaro plemena iz Bolivije, oni imaju koku i to je njima poznato da je koka njihova biljka. Ovi Huni Queen koji su iz prašume, njihove su medicine majka ayahuasca i njihova je medicina rape. Tako da svako ima neku svoju. Ovo gdje smo bili kod Fernando je njegova je medicina vačuma i majkaja i on radi samo sa vačumom, odnosno sam Pedrom i majkom Majom. Nema on tu neku potrebu ko što je to na zapadu, idem sad i ovaj tečaj, i ovaj tečaj, i ovaj tečaj, ne. On se jako je dobar sa tim spiritima i onda radi samo sa tim spiritima. I nema tu da bi treba još bolje, više i kako god, ko što je naš na to navikao. Kao sad trebam sa svim biljkama raditi da bi privukao što više ljudi i da bi što više, ne znam, mogu održavati ceremonija. Ne, on radi s tim biljkama i on je maestro za te biljke i ne treba više od toga. To su njegove biljke saveznici. I upravo ti šamani, zašto se rijetko kad izgovaram šamani, jer njima je šaman kategorija, oni imaju jako malo šamana. Mi ono rečemo neko je šaman, a zapravo kod njih oni za sebe reču, ako baš moraju nešto reći, reče medicine man ili medicine woman. Znači, nema ja sam šaman, jer šaman je vrh. Ili će reći za ovega, ne znam, ovaj jedan se izražavao kao maestro, ili će reći chief, ali nikad, niti jednom trenutku nisam čula da je neko izgovorio šaman.
jer im je to neki ono malo je kod njih šamana, dok u nas na zapadu se baš ta riječ šamanizam, šaman često upotrebljava. I ono što sam htjela reći, koliko je bitno da taj šaman je dobar s biljkom i to je ono najbitnije. Mi smo došli u Svetu dolinu. Sveta dolina je dom majke ayahuaske. Sveta dolina, i ti jednostavno kao da si došao, planine su sve oko tebe i ona je tu živi i ti nju osjetiš da se ona kreće, osjetiš njezinu energiju. Ti si došao u njezin dom i nema tu mm, nekako kao da ti ona nudi čaj i nećeš ti odbiti taj čaj. Znači ona ti nudi sebe i to je najsvetiji čin gdje ćeš ti primiti njezinu energiju, gdje ćeš poći na njezinu ceremoniju da joj se zahvališ. Na toj ceremoniji smo bili u onim šatorima, tipi se zovu, nije bitno da sad ne objašnjavam. U sredini je naravno bila vatra i mi smo bili okolo. I to je bila jedna meni ne, možda najdivnija ceremonija ikada, jer majka ayahuasca, kako Fernando je stvarno divan, on je imao cijelo jedno malo predavanje prije nego smo krenuli. Ayahuasca, što to kod njih znači? Ayahuasca, to im su mi kao dvije riječi. Aya im je kao predstavlja smrt, jer ti kad ideš u proces sa majkom ayahuaskom, ti moraš pustiti da tvoj umre da bi mogao doživjeti neko iskustvo. Znači moraš pustiti sve svoje otpore i prepusti se. Ayahuasca im znači, kako on to objasnio, kao on je to najbolje objasnio kao ono, kao pijanci su malo, kad si pijan si malo te turaš, malo si između svjetova i sve. Tako da to je značenje ayahuaske. I ta ceremonija je bila predivna, upravo zato što je i Fernando predivan i on je jako dobar sa tom biljkom i on nije znao što će se otvoriti, no međutim ima on izuzetno veliku nježnost u sebi. I nama je trebala majka Aja se htjela pokazati kroz tu nježnost, što ne bude čest slučaj, iskreno, jer dosta često ljudima to bude jako onako naglo, iznenadno iskustvo, nagle promjene vibracije, bude neki blagi šok, kamo to tako reći, i ne budu uvijek ugodna iskustva jer trebaš proći kroz neku svoju tamu, trebaš pustiti strah od smrti, pustiti sve da bi ti s njome komunicirao. No, međutim, ova ceremonija je bila toliko predivna. Meni se svidio taj dio gdje Fernando je rekao što god imate samo predavajte vatri, držite fokus na vatru. I to je mene cijelo vrijeme spašavalo jer sam imala svoj fokus. Evo ga, sad sam se sjetila svog fokusa i što me je sam Pedro naučio, pa evo sad ću i podijeliti. Sam Pedro me je cijelu ceremoniju učio stay focused and smile. I to je ono što sam već i podijelila bila s vama. Znači, ovdje je tvoje svjetlo i ti imaš svoj fokus na neki cilj, bio je to manji, veći cilj, nije bitno. Ti ga osvjetljavaš sa svojim trećim okom i tu ti je uvijek fokus, nemoj bježati, znaš gdje ideš, koji je cilj. And stay smile i smij se. I sad me učio kako se možeš smijati. Uvijek se možeš smijati osmijehom. Onda razina više je kada se smiješ i svojim srcem, a onda treća razina je kada se smiješ svojim trbuhom. I onda se cijelo tvoje tijelo smije i ti si fokusiran na svoje svjetlo. I tu te niko ne može izbaciti iz balansa, niti se išta može dogoditi. No zanimljivo mi je bilo tu što ja sam bila pitala Fernanda da imam jako puno snova kroz snov, u snovima da imam jako puno radnji, a da mi se teško zadržati u snu. I on je meni tu bio rekao ko u kontekstu
to ti moguće da imaš u 3D-u jako puno misli i onda ako vrtiš jako puno misli, to se samo nastavi kroz snove vrti jako puno misli. I naravno, kako smo mi bili u planinama, meni su se misli smanjile i snovi su postali odlični. No ono što mi je ovdje bilo zanimljivo je baš to što je meni falilo sidro. A ovo što mi je Vačumito dao je, znači ovo je ovdje kao vrh sidra i osmijeh izgleda kao sidro. Meni je falilo to uzemljenje. A onda isto to možeš napraviti sa srcem. Opet imaš sidro. Isto možeš napraviti s trbuhom i opet imaš sidro. I onda si cijeli ti jedno uzemljenje. Otvoreno ti je treće oko koje ti svijetli i osvjetljava ti tvoj duhovni put. Tako da mi je to bilo učenje koje me je vodilo kroz cijelo putovanje. Koliko god mi je nekad bilo teško, uvijek sam znala možeš se nasmijati. I to je moje sidro, to me uzemljilo. A tamo je vrlo lagano se cijelo vrijeme ismijati i srcem. I sad smo mi došli na ceremoniju ayahuaske i ja sam imala rješenje stay focus and smile, znači ništa me neće poremeti iz mog centra, no međutim majka Aja je samo ono rekla, ali to ti vrijedi za San Pedro, to ti ne vrijedi za mene. I ja sam ok, ajde, prepustit ću se, ono, nemam pojma, idem vidjet što ti majko želiš od mene. I tu je krenulo meni kao ono, ja sam osjetila da želim izbaciti iz sebe neku tamu. U tom smislu htjela sam ono s ruke prema vatri sam tresla neke dijelove kao ono, želim pusti se skroz i prepusti se procesu. I tu mi je malo i Fernando došao, malo mi je pomogao i kako me on tu malo čistio, ja sam krenula plakati. Ja sam dok je cijela ceremonija trajala, ja imam možda je to trajalo 5 sati, a sigurno je tako nekako trajalo, plakala. I to sam plakala od radosti. Znači, niti jednom trenutku to nije bilo neka tuga ili nešto tako, nego od ljepote i radosti. Prvi put sam znači, majka mi je pokazala, kad reče majka, mislim na Javasku, mi je pokazala za početak njezinu ljepotu, njezinu stvarnu ljepotu, koliko je lijepa. I onda mi je rekla, ta ljepota si ti. Ja, nema šanse. Ne mogu primiti tu ljepotu, nema prostor u meni gdje ja mogu primiti tu vibraciju, da ja povjerujem da sam ja tako lijepa. I onda je krenulo, jesi ti svjesna da smo ja i ti jednaki, da smo jednako vrijedni? Nema šanse. Ja sam došla u Peru da bi se s tobom družila i osjetila tvoju vibraciju. Ti si puno vrijednija od mene. Ti si majka Aja, ti si biljka učiteljica, ti si, kako su oni rekli, tehnologija koja još nije osmišljena. Ove sve tehnologije koje su ovdje su bezveze tehnologije. Ovo je prava tehnologija. I tu je zapravo meni majka htjela pokazati koliko je moja ljepota ogromna, a samim time ljepota i svakog drugog bića. I tu se dogodio jedan moment gdje, mm, gdje, gdje, gdje mi je gdje sam prvi put osjetila da sam ja u središtu svog svemira. I to sam čula dosta puta, to i Sanja zna reći, i Ines, i Sergio, kao ti si u središtu svog svijeta i drugi ljudi ne postoje. Ali kako ne postoje? Jer svako od nas je u središtu svog svijeta, u središtu svog svemira. I u mom svemiru postojim samo ja. I sve što se događa oko mene je zbog mene, za mene. I to je meni bilo isto nevjerojatno. Jer sam ja onda pitala kako to možeš reći. Znači, Fernando sad pjeva za mene. Znači, on nije tu glavni, nego sam ja glavna. I ona govori da. Ja, nema šanse. Pa ja sam došla tu zbog njega. Opet ja snimam. Ne, on pjeva za tebe. I ja, ok. I dok mi onda nije rekla, a znaš da sam ja tu za tebe.
zbog tebe. I to je meni bilo, ne možeš ti tu biti zbog mene, neka se ja tu zbog tebe. I dok onda nisam otvorila oči i pogledala oko sebe, svi su bili u svojim procesima i ja vidim sebe u središtu svog svijeta i drugi ljudi postoje, ali kao da su malo zamagljeni jer nisu toliko bitni jer sam ja u središtu svog svijeta i samo ja postojim, a oni su meni podrška. Ali nisu mi podrška tako što su mi govorili bravo, možeš ti, nego samim svojim postojanjem su oni meni podrška. Znači svako biće, samim svojim postojanjem i onaj što ti nešto ružno govori, samim svojim postojanjem u tvom svemiru, on je tebi podrška. Znači samo to postojanje je podrška, ne treba ti dodatna podrška, nego svako biće koje se pojavi u tvom svijetu, tvom svemiru je zbog tebe tu kao podrška da bi ti živio u središtu svog svijeta i da bi ti živio u svojoj ljepoti i uživao. Cijela poanta života je uživati u ljepoti, preuzeti tu radost. A, ova perspektiva da se ja u središtu svijeta, mog svijeta, isto tako svako od nas je u središtu svog svijeta i međusobno ovisimo jer sam ja sada u središtu tvog svijeta, ali ja sam tu toliko malo važna, ti si najbitnija osoba na svijetu, u svom svijetu, a u mom svijetu sam ja najbitnija osoba na svijetu. I ta perspektiva koja mi se tu otvorila, cijelo moje putovanje kroz Peru, meni su se pomalo otvarale oči mog srca. Tako sam ja to osjetila, no međutim mi se otvorilo, kako sam to nazvala, oči duše, jer po prvi put sam uspjela vidjeti svijet očima duše. To se zapravo dogodilo malo kasnije na Sundansu, ali je povezano s ovom ceremonijom jer je bio nastavak ove ceremonije. Koliko su naše duše radosne. I to je neopisivo koliko što god se nama događa u javi, naša duša je uvijek radosna, jer ona je došla po to iskustvo. Znači, radosna i zahvalna. E sad, radosna i zahvalna, to je ono kako sam ja interpretirala energiju duša. Znači, neko će reći svjetlosna, znači ne postoje riječi za to objasniti. Ono kako sam ja to interpretirala, ja sam osjetila tu ogromnu radost i ogromnu zahvalnost za postojanje i što ima priliku biti u ovom ljudskom obliku i što ima priliku iskusiti ovu dimenziju postojanja. I sve ovo zemaljsko, sve što radi je toliko malo bitno. Samo treba staviti fokus i otvoriti oči svoje duše i vidjeti pravu sliku. Da se uvijek nalaziš u mjestu gdje se trebaš nalaziti. Uvijek se događa ono što je tebi potrebno i događa se za tebe i ništa nije slučajno. Nisam mogla vidjeti perspektivu duše. To je kao da na nekom si koncertu i sad ja imam jedan doživljaj koncerta, a ti ćeš imati drugačiji doživljaj koncerta. Isto je tako s našom dušom. Moje fizičko tijelo ima jedan doživljaj ovog svijeta, ali moja duša ima apsolutno drugačiji doživljaj svijeta koji je predivan. Ne samo moja duša, nego svačija duša, da se razumijemo, nego mi je lakše govoriti u mom odnosu. I to sam osjetila kroz jedan zvuk, a to je zvuk frule. Mene je kroz Sundance vodio zvuk frule, jer je bio jedan dečko koji je stalno svirao frulicu i stalno sam ja tu frulu čula, tu mi je bila. I to mi je tako bilo predivno. Ja bi samo stala negdje i slušala njega, jer on bi se povezao, cijela kreacija je svirala kroz njega. I zanimljivo je, ja se slušaš tada srcem, slušaš svojom dušom, svjetovi su više se izgubili, više ne znaš što je san, što je java, što je, totalno se više nije više bitno, više ne postoji uopće. I kad sam se vratila ovdje, ja slušam svoj alarm na mobitelu koji mi je zvonio,
kroz ono ujutro ti zvoni pa te probudi i ja čujem tu frulicu. I to je ono kako moja duša čuje alarm. A moj je stavio milijun etiketa na alarm, mora se ustati, ovo je grozno i taj zvuk mu je grozan. A moja duša to čuje kao frulu. I to je ono kako moja duša doživljava svijet u kojem živim i kako ga moje fizičko iskustvo doživljava. Um, kad sam se vratila tu gdje sad jesam, bilo je dosta izazovno jer tamo ti je srce bilo otvoreno i živio si kroz srce i sve ti je moguće, sve je ono ogroman si, shvaćaš koliko si lijep, koliko si ogroman, koliko je sve savršeno orkestrirano, nema greške, apsolutno ne postoji greška. I dođeš ovdje u ogromnu buku točno vidiš kako se trebaš vratiti u neki oblik i kako ti se vraća neki stari imprinti i točno vidiš kako ti se kreće srce opet zatvarati zbog milijun distrakcija, tehnologije, nije bitno. I tu vam je meni krenulo jako prijanjanje za Peru, jer tamo sam iskusila svu svoju ljepotu, svu svoju, ono, ja sam sve. Ja se sad ovdje moram vratiti i osjetim kako mi se sve zatvara i ne želim pustiti ono iz Perua i ne želim da to prođe i ono zašto se ja ovdje nalazim, što ja ovdje proživljavam. Dok mi ono samo nije hodam ovdje, dok sam hodala putem, ono samo mi nije došlo sve te emocije, sve te ljutnju, sva to zamjeranje na tu buku, tu tehnologiju, te ljude što su uništili šume, sve je to samo priča mog fizičkog. Sve to, moje fizičko ima misli, ima emocije, ima ovo iskustvo života. Moja duša je oduševljena bila hodati, to je bilo nevjerojatno. Bila je tako oduševljena svim tim autima, svime i što se nalazi baš tu gdje se nalazi jer ona treba to iskustvo. Ona treba da moje fizičko tijelo prođe iskustvo ovog života, ne onog u Peru, ne one vibracije, nego ovog ovdje života. I duša ne može prosuđivati. Naše fizičko tijelo prosuđuje. Nešto je dobro, nešto je loše. I ja sam imala ogromnu krivnju kao vidi ovdje nema puno prirode, tamo si cijelo vrijeme, ono tako ti je lako komunicira s planinom jer ti je tu, ovo ti je tu, cijelo vrijeme si u prirodi, dio si prirode, nema toliko građevina, nema toliko umjetnih stvari. Dok ono u jednom trenutku mi samo nije došlo, ali ja sam dio prirode i kad gledaš očima duše, dio si prirode, ali sve ovo što je napravljeno, napravio je čovjek, što znači da je i to dio prirode. Znači, duša je apsolutno sretna tamo gdje se ti nalaziš i potrebno je upravo to iskustvo koje ti živiš. I zapravo grad je priroda jer je nastalo od čovjeka, bez obzira što je to radilo kroz strojeve ili nebitno. Nastalo je od čovjeka i sve je savršeno. I naš može prosuditi ovo što sad rade je loše, ali ne, našoj duši, kad pogledaš perspektive duše, sve je savršeno i sve je idealno. Ne postoji greška, ne može kreacija griješiti. Naš naše fizičko može prosuditi i imati razno mišljenje o nečemu što je dobro, što je loše. Ispričat ću vam još jednu stvar o temu dobrom i lošome, koliko sam ostala oduševljena. To je povezano nakon Sundansa, ali mislim da nećemo večeras pričati o Sundansu, to je posebna jedna priča. Ali ovo mi je baš došlo kao, ja sam uvijek imala ono zabranjena hrana i zdrava hrana ili dozvoljena i zabranjena hrana. Znači naš ima to dualnost, duša nema, sve je savršeno, kao i svako biće, ali naš ovaj je bolji, ovaj je lošiji. I to je u redu, to je zadatak ali je poanta da mi ovdje naučimo gledat očima srca, očima duše. I nakon Sundansa imala sam priliku tega jednog dečka, nije važno, pričat ću vam jednom o njemu jer to je
super priča, jer se meni na Sundanceu otvorilo 5 različitih paralelnih života. Znači, imala na Sundanceu sam se ja kretala kao što se krećem u snu. I točno sam osjetila to kretanje, jednaki način kretanja i onega kako ja radim i komuniciram u snovima, sam radila na Sundanceu 3D-u. I otvorilo mi se 5 različitih paralelnih života koji, koji, s kojima sam uspostavila komunikaciju i svi su tako isto doživjeli što i ja. I kasnije kad sam došla doma, imala sam temperaturu i sve, upravo zato što se meni odvijala, nastavila sam živjeti Peru, zapravo su mi se raspetljavali ti paralelni životi. Jer sam ja, dok sam bila tu, imala jako intenzivne i snove i nastavila sam proživljavati Peru kao da nisam pošla iz Perua. Tako je meni bilo i još kako sam bila pod temperaturom, bila sam pod tim punilom. No, ajmo se vratiti na ovu jednu osobu koju sam imala priliku u Limi nakon Sandensa ponovno susresti. I to je osoba koja živi u planini u Boliviji i puno sam naučila od te osobe. I nešto je ispalo, ja njemu govorim, amo mi pojesti i tu je kraj nas bio McDonald's. McDonald's je jedini radio, radilo je još nešto, ali nebitno. I ajde idem u McDonald's i on meni govori da nikad nije jeo u McDonald'su. I meni je tako to bilo drago odvesti nekoga u McDonald's koji je katastrofa hrana, ali čovjek nikad nije jeo u McDonald'su. I u Boliviji kao nema McDonald's, nešto su htjeli doći, na kraju nisu došli. I ono, ja to sve nešto naručujem i sve i mi sjednemo. I koje je to bilo oduševljenje gledati tu osobu, kako to jede, s koje vibracije. Prvo sam promislila, vidi ga, kao, sretan je kao malo dijete. Na kraju sam vidjela da nije to ta radost djeteta. Jer dijete je sretno, ali je nesvjesno. Znači, sretno je iz same kreacije je sretno. Ali ovo je čovjek koji ima svojih 30 godina, svjestan je i on je sretan zbog te hrane, zbog tog okusa. Znači, apsolutno jednako je bio zahvalan i sretan ko što je bio zahvalan na medicini, na biljkama, učiteljicama. Znači, nije bilo apsolutno razlike između toga što jede taj junk food i razlike u zahvalnosti i razlike u sreći, u toj radosti što to jede i između te, ajmo reći, zdrave hrane ili, ajmo reći, biljke učiteljice ili te zahvalnosti prema svojoj planini ili prema kondoru. Znači, apsolutno jednaka razina zahvalnosti, radosti, oduševljenja. Kako je ovo dobro. I tu je meni samo se upalilo kliker koliko je i sva hrana savršena. Znači, to je čovjek proizveo, to je priroda proizvela i svaka hrana je srž svake hrane kao i svakog čovjeka je savršen u kontekstu nije junk food, nije, ajmo reći, kola, nebitno, loša. To je ono što naš napravi. Srž junk fooda, srž Coca-Cola je ljepota, isto kao i biljke učiteljice, zato što je to stvorila kreacija koja je savršena. I onda naš napravi ovo je dobro, hrana, ova je loša hrana. I mi se toliko u to usmjerimo da zaboravimo srž. Svaka hrana je jednako vrijedna, svaki čovjek je jednako vrijedan. I da, u 3D-u, u fizičkom svom tijelu, ti si svjestan svojih posljedica. Ako ti svaki dan jedeš junk food, možeš imati visok kolesterol, može ti srce otkazati, možeš kraće živjeti i ti si svjestan svojih posljedica i zbog toga ti biraš ne svaki dan junk food, ali i dalje ta hrana nije loša, ta je hrana savršena, kao i bilo koja druga biljka za koju misliš da je zdravija od tega junk fooda. I to je ono što je u osnovi svega kad gledaš očima svoje duše. Ne postoji dobro i loše, sve je savršeno, isto tako svaki čovjek je savršen. Znači, ne postoji taj oblik da neki čovjek manje vrijedi, neki
neki čovjek više vrijedi, pa ni sama majka zemlja. Jer dosta nas doživljava majku zemlju ili oca neba, nebitno, kao boljima od nas. Taj spirit je jednako vrijedan kao i ti. Taj spirit jesi ti. Isto tako i majka Javaska jednako je vrijedna. Isto tako i ta Coca-Cola je jednako vrijedna. Nije, duša ne može procijeniti, duša ne može nešto reći da je dobro i loše i okarakterizirati nešto, jer je sve savršeno, sve je plod kreacije, sve je plod univerzuma i sve je u ovom trenutku upravo tako kako treba biti. Naše duše su tako radosne, tako sretne i to je upravo ono što sam dobila da prenosim. Tako smo mi i dobili, krenuli sa meditacijama tišine srca, upravo zato jednim dijelom i zbog mene da se pod znakove ne vratim u nego da zadržim tu perspektivu srca, perspektivu duše, taj gledati očima srca, ja to kažem i gledati očima duše. I tako smo i nastavili sa tim meditacijama gdje nam je sada fokus da otvorimo oči našeg srca i da krenemo promatrati svijet kroz svoje srce. Te meditacije su izuzetno snažne upravo zato što onu vibraciju koju sam primila prenosim dalje. I iscijeljujuće su, dosta vas se javi da plače za vrijeme meditacija i to je skroz super, naravno da je super. Nastavit ćemo s tim meditacijama. Meni je sasvim prirodno se javila nastavak na tu meditaciju ruža. Zašto ruža? Jer upravo moj najveći strah je da se opet ne vratim što je nemoguće. Ako si otvorio jedno polje, to polje perspektive duše, ja ga zovem, koje je ogromno polje, skroz si promijenio. Znači, prije sam gledala svijet odavde, sada gledam svijet odavde, iz srca, iz duše. I skroz si promijenio svoju perspektivu gledanja, znači promijenio si skroz svoje temelje. I ovo je jedna nagrada koju dobiješ nakon dugo praksi, nakon dugo amnaza rada na sebi, i dogodit će se kad tad taj switch gdje više skroz ti se sve promijeni. Otvorio se jedan novi svijet iz kojeg može izaći obilje darova, iz kojeg će izlaziti obilje meditacija, jer sve ono što sam tamo proživjela, na meni je da ja tu vibraciju živim i prenosim. Nije na meni da se ja zatvorim i da plačem što sada više to nemam, nego da tu otamu vibraciju prenosim dalje i da u neku ruku i vi kroz tu vibraciju proživite to što sam ja proživjela, odnosno budete tamo. Tako je i Ruža me u tu sve i pozvala, upravo iz tog razloga da se sjetim držati otvorene oči svog srca. I to je moje, da ja bi mogla dalje živjeti svoju misiju, živjeti put svoje duše, je da zadržim srce otvoreno i da nastavim gledati i dijeliti to sa svima vama. Jer da ja to radim sama sa sobom, kad tad bi se zatvorila. Poanta je da ja to moram dijeliti vanka. Mora se i u vama događati ti procesi da bi se ta energija rastvorila, raširila. Znači, ne smijemo držati u sebi. I tu se uopće ne radi o meni. Ja sam tu u službi Majke Aje, službi Svete Doline, službi Apua Sangatea, znači službi Titikake, toliko znanja, toliko učenja, toliko vibracija primiš da ti to, ako zadržiš za sebe, em se zatvaraš, em možemo pričati o nekoj škrtosti, ja bi ušla u depresiju neku, ali poanta je to služiti dalje. Znači, samo neki onako kanal da samo prolazi kroz tebe i da dijeliš dalje. Što ćemo i nastaviti kroz ove meditacije koje su svako jutro u 6, ima vam i snimka. Ako osjećate, to vam je 30 minuta dnevno, a radi ogromne promjene. Znači, miče vam težište vašeg
postojanja, jer u ovom fizičkom tijelu naše težište je u umu, mi će vam težište vašeg postojanja u srce. I ako uvjeriš mi prvo trebamo uvjeriti da bi došli do srca. I tu je jedan dio koji sam već ispričala na ceremoniji s kakao, ta njihova neizmjerna zahvalnost na svemu što imaju, a imaju puno, puno manje od nas. Ali ta zahvalnost na svemu, i koliko je njima prirodno biti zahvalan, a koliko sam ja učila biti zahvalna. Jer recimo, oni nikad neće preskočiti, dati majci zemlji dio hrane, dio vode, ali ne rade oni to. Znači, sad ide neko od njih piti i prvo što napravi preda majci zemlji, zahvali se i ide piti. Dok recimo ja sam učila se zahvaliti, ja sam učila uzeti vodu ujutro, zahvali se, piti i probuditi u sebi zahvalnost. Znači ja sam trebala programirati svoj jer sam to krenula radi iz glave da bi mi došlo do srca. A njima je obrnuto, oni nisu toliko u glavi, nego automatski rade iz srca. I bilo je lijepo to zavidjeti, da se razumijemo da ove od kome pričam, krenu živjeti u gradu nekom, vrlo vjerojatno bi i oni ušli u I to je dio ovog postojanja. Ne treba ga bježati, ne treba sebe zbog toga kriviti. Već očito mi imamo suprotan smjer. Mi moramo prvo programirati da nam da dopuštenje da dođemo do srca. I zbog toga je bitno ove meditacije ili što god radite, biti ustrajan u tome, jer morate uvjeriti morate ga prevariti da bi došli do srca i da bi se otvorile oči srca i oči duše. Što sam još tu htjela vam ispričati? Bilo se tu otvorilo neka tema, ne se, prošla je, puno ima toga, mogla bi vam stvarno dugo pričati, ponovit ćemo mi satsang gdje ćemo samo o Sundanceu pričati jer vidim da ovo nema kraja. To... Antonija je bila pitala jesam li imala izazova s žurom na putovanju. Ovo kako sam i do sad pričala, natuknula sam u planinama je Đuro dosta tih i kad si ti između svjetova, kad je ta tanka granica između svjetova, kad više stvarno ne znaš što je san, što je java, tu čuješ Đura, ali je skroz nebitan. Kad živiš iz srca je nebitno. Nema mentaliziranja, nema objašnjavanja. Ovo je putovanje u grupi ljudi gdje sam imala najmanje trigera. Sad zbog čega je to nije uopće bitno, ali kad živiš iz srca, Đuro ti ne postoji. Ono postoji, ali je totalno nebitan. Javlja si, pustiš ga da prođe. Osjetili smo dole kad sam došla u prašumu, osjetila sam kako je Đuro jaču, postoje moćni, on sapira nešto i nije mu nešto dobro, ali čim sam i na Sundanceu bila i u planinama, Đuro je tako tih, tako nebitan. I to mi je bio jedan zanimljiv moment njihove te neizmjerne zahvalnosti. Koliko se ja učim biti zahvalna i stalno moram podsjećati na čemu sam zahvalna, a njima je to toliko prirodno da nešto je bio, završavao je Sundance i Sava jedan dečko me pitao kako si, ja govorim kao ono, malo sam tužna, kraje nečega. I zanimljivo, on govori, ajme tužna, pa neobično, pa pazi gdje smo, pazi na čemu sve treba biti zahvalan. Vidi kako je ljepota oko tebe. Ona gledam oko sebe, on pokazuje na sunce, na ocean, taj pjesak gdje smo mi bili u planine, u dalini, ali je poanta što oni imaju toliko manje od nas, a toliko su puno više zahvalniji. I ta zahvalnost im je stalno tu. A ja sam svoju zahvalnost trebala vježbati, trebala sam se umom sjetiti na čemu sve trebam biti zahvalan. Kao da sam zaboravila na tu zahvalnost. I sa tim istim dečko sam naučila to koliko su svi oni, ali on mi je bio posebno zahvalan za svoje pretke. Ta njegova
koliko sam ja suprotno, kao što sam već bila spominjala, zamjerala svojim precima, svojim roditeljima i sve to. Ali tu se takva dogodila dualnost, ja sam se tom dečku divila koliko on voli svoje pretke zbog toga što oni jesu a ja sam zbog iste stvari zamjerala svojim precima. Koliko nema smisla jedno s drugim. Znači, to je jedna apsolutno krajnost, dvije krajnosti, gdje imam čovjeka kojim se divim, koji obožava svoje pretke i toliko im je zahvalan, a njegovi preci su rođeni ono u siromaštvu, rođeni u prirodi, bez vode, sa životinjama, rade jako puno u polju i on je sve ponosan na to, na cijelu tu svoju tradiciju, koliko se oni drže tradicije. S druge strane, ja zamjeram svojim precima što su mi ostavili traume, što ja sad to moram rješavati. Zamjeram svojim precima što su se osjećali manje vrijedno i što su prenijeli na mene osjećaj manje vrijednosti. I ja im zamjeram što nisu bili obrazovaniji, što nisu bili svjesniji, što me nisu bolje odgajali, odnosno prenijeli bolje svjesnije gene. A, zapravo im zamjeram onemu čemu se divim kod ovega i to apsolutno nema smisla. Zamjeram im što su radili, što nisu imali ništa, što su bili u siromaštvu i što su bili ono, ajmo reći, neobrazovani, a zapravo su oni živjeli isto kao i ovi kojima se divim. I onda se ja shvatila da se ja divim mojima precima u Peru, a da su zapravo moji preci isti takvi bili. I to mi je vratilo veliku zahvalnost za svoje pretke i pomoglo da očistim zamjeranje prema svojim precima, jer zapravo su to sve isti preci, ne postoji razlika. Njihovi preci, naši preci, oni su isto živjeli, samo možda davno prije, isto su bili zahvalni ko što su ovi bili i nema potrebe zamjerati precima i to je totalna suprotnost, totalno me moj Đuro me odveo u te krajnosti da se divim ovima, a zamjeram mojima, a moji su zapravo isti ko ovi. I to mi je bilo ono, wow, koliko imam taj osjećaj srama od svoga podrijetla, od svoga balkanskog podrijetla iz male države i tim našim jezikom kojim samo mi pričamo, malo nas priča naspram cijelog svijeta. Po povratku, već sam vam spomenula, imala sam jako intenzivne snove, imala sam i temperaturu i sve, zapravo sam ja nastavila živjeti te snove i sve se otpetljavalo što se događalo i bilo je potrebno da ja ležim i da integriram i da samo dišem. I tu se zapravo otpetljalo sve ono što sam primila prije nego sam krenula na put, što sam vam pričala da sam u snovima dobila poklon. U ovih, ne znam, tih 7 dana, 10 što sam ja ležala, kroz snove se baš sve to otpetljalo i primala sam svo to, integrirala se i primala sam sve te darove i raspetljavali se i ovi paralelni životi sa Sandensa, o kojima bi vam iskreno voljela pričati, jer je to isto nevjerojatna priča i moje prvo iskustvo, tako intenzivno iskustvo susreta duša. Ali sad je već 9:15 i mislim da ćemo to ostaviti za sljedeći put. Ostalo je jako još puno toga nedorečenog, ali ništa se ne brinite jer će sve to kad tad doći ili kroz neke ceremonije, recimo u petak je i sad kakao ceremonija ili čaj ceremonija, bit će dosta ljudi sa ružom. Opet ćemo raditi nešto što sam tamo primila. Odvešću vas na ocean gdje sam ja puno primila darova, da vi osjetite tu vibraciju. To će biti to u smislu kao da ste vi bili tamo. Zato što jeste, svi smo mi jedno na posljedku. I ono što sam ja primila, primili ste i vi. Ono što vi ste primili bilo gdje, to sam primila i ja, ako se zajedno družimo. I ništa nije slučajno. Ja sam ono mislila
Ja imam svoju Viber grupu i sad ja u tu Viber grupu trebam nekoga privući, dovući. Ne, ja sam apsolutno nebitna. Naše duše se same nalaze i naše duše se same spajaju. Nema toga da ja kao fizička, ja kao moje fizičko tijelo nešto može napraviti mimo moje duše. Sve što se događa je savršeno orkestrirano i duše pomno biraju s kime će se družiti, što će raditi, same sve to orkestriraju, a mi se trebamo malo izmaknuti i prepustiti tome da se dogodi što se ima dogoditi. Ja bi s ovim završila. A, ja bih vam rekla da sam rekla 20% toga, ali evo večeras je ispalo tako. Sljedeći put ćemo, mogu odmah uskoro i održati ponovo, jer ima toga za izaći. Potrebno je da izađe i potrebno je da se govori. Tako da hvala vam od srca, hvala vam na vašoj pažnji i još jedan detalj prije nego završimo ću vam ispričati koji sam učila od Fernanda. Uvijek da se zahvalimo sebi. Znači na tim ceremonijama gdje bi mi bili, na kraju bi bila podjela iskustava i onda bi svako od nas nešto podijelio i onda bi Fernando nas blagoslovio i zahvalio bi se. I onda je kad je došao do sebe, onda je podijelio svoje iskustvo i onda bi sebi podijelio lijepe želje i sebi bi se zahvalio. I to sad mi ujutro i radimo na našim meditacijama, da se zahvalimo sebi i da sebi damo lijepe želje za dan. Jer uvijek se drugima zahvaljujemo, a ono, Ivona, hvala ti. Želim ti tako lijepe snove. Sebi daj te želje. Isto kao što i drugima daješ. Sebi daj te blagoslove. Eto, time ćemo završiti. Hvala vam na slušanju, hvala vama i hvala meni što smo sada i ovdje i tako sam sretna da se naše duše susrele jer ovo je jedno izuzetno intenzivno iskustvo za naše duše. Svaki ovaj susret gdje se mi nađemo ili uživo ili online i hvala vam na tome. Uživajte u vašoj savršenosti i znajte da iz perspektive duše sve čista radost, čista svjetlost, čista zahvalnost. A samo naš može nešto prosuđivati i imati, naše fizičko tijelo može jedino imati emocije. Duša je perfektna sa svime što se događa. Grlim vas, ljubim vas i vidimo se uskoro ponovo. Hvala vam od srca. Namaste. Ćao, čao. Ima još pitanja neodgovorenih, ali o tom potom. Hvala vam.